Ja predlažem da mi počnemo sa današnjim okruglim stolom. Pa dozvolite, poštovane kolegice i kolege, da vas srdačno pozdravim. Dobrodošli na okrugli stol, umjetna inteligencija, percepcija i stvarnost. Posebno pozdravljam predstavnike HGK kao domaćina ovog okruglog stola, predstavnike HAC-a, a najposebnije pozdravljam našeg rektora, profesora doktora Davora Borasa. Damir Boras, da. Imam zapisano tu na početku uvijek pogreška. Dobro. Ovaj se okrugli stol trebao inače održati 29. svibnja ove godine, ali iz nama svima znanih razloga okrugli je stol odgođen i odabrali smo današnji datum 3. srpnja. Nije ni ovaj datum posebno prikladan, opet zbog ovih neprilika u koje izgleda ulazimo. I moramo se pridržavati svih pravila koje Nacionalni stožer civilne zaštite propisuje. Međutim, mi smo u zadnji čas predvidjeli i online mogućnost praćenja okruglog stola preko MS Teamsa. Pa onda koristim priliku, dakle, da pozdravim i sve sudionike okruglog stola koji su spojeni online preko MS Teamsa. Ovaj su okrugli stol organizirali Akademija tehničkih znanosti Hrvatske, Hrvatska gospodarska komora i inovacijski centar Nikola Tesla, a suorganizator i naš podupiratelj u svim aspektima je Fakultet elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Inače, ove tri organizacije uz suorganizatorstvo FERA je do sada organiziralo popriličan broj okruglih stolova na razne teme. A teme koje se obrađuju na okruglim stolovima koje organiziramo odnose se na ona područja koja su od značajnog interesa za gospodarski razvoj i razvoj društva, kao i za istraživačku, odnosno akademsku zajednicu. Posebno onu istraživačku akademsku zajednicu koja je motivirana da se bavi primijenjenim istraživanjem i razvojem tehnologija kao podloge za razvoj inovacija, proizvoda i inovativnih usluga. Osnovni cilj okruglog stola, umjetna inteligencija, percepcija i stvarnost, je ukazati na značaj umjetne inteligencije u procesu digitalne transformacije gospodarstva i društva. Eksperti iz područja informacijske i komunikacijske tehnologije, posebice iz područja računarskih znanosti i područja upravljanja sustavima, prezentirat će svoja postignuća, svoja viđenja, metodologije i trendove razvoja u ovom iznimno dinamičnom području umjetne inteligencije. Kako su odabrane teme i predavači za ovaj okrugli stol? Pa kao što svi znate, umjetna inteligencija postaje ili očekuje se da će biti glavna pokretačka tehnologija sadašnjosti i nadolazeće budućnosti. Veliki je broj tema koje su vrlo zanimljive. Mi smo odabrali one teme i vidjeli ste u najavama za okrugli stol koje su to teme i predavače koji imaju prepoznatljive ekspertize i za ove odabrane teme. Mnogi su, mogu se primijetiti da su ove godine predavači na ovom okruglom stolu zapravo svi iz akademske zajednice. Mi smo se trudili da motiviramo i predstavnike iz gospodarstva i javne uprave, međutim, nismo u tome uspjeli. To je posve sigurno razlog ove neprilike koje smo imali u zadnjih nekoliko mjeseci.
Kome je namijenjen ovaj okrugli stol? On je namijenjen svim onima koji promišljaju i djeluju na temelju prediktiranja budućnosti. Zato su dobrodošli na okrugli stol, dakle vi ovdje i oni koji nas prate preko Teamsa. Dakle, svi ste dobrodošli, a okrugli stol odnosi se posebno na gospodarstvo i poduzetnike, znanstvenike i predstavnike struktura vlasti i donositelja političkih odluka. Danas nemamo medije, ja sam ovdje stavio jednu bilješku da pozdravim i medije, ali vjerojatno će oni biti jako zadovoljni kad čuju rezultate ovoga okruglog stola. Ovo je prilika da malim koracima u velikom trendu umjetna inteligencija počnemo stvarati nužno potrebno zajedništvo po svim razinama djelovanja. Od pojedinaca, skupina, institucija, sektora, pa sve do pametnih politika. A sve naravno u interesu poticanja i razmišljanja i djelovanja koja su usmjerena općem dobru i javnome interesu. Ovo je pokušaj da u jednom segmentu, dakle, mi govorimo o umjetnoj inteligenciji, dakle, u jednom segmentu našega rada organiziramo sve ono što imamo, dakle, da organiziramo pamet. Evo, dakle, to je kratko uvodno moje obraćanje i sada ne trošimo previše vremena. Ja ću zamoliti profesora Ibadića da on iznese ono što je nama pripremio. Međutim, prije toga ću kratko reći par rečenica o profesoru Ribariću. Doktor znanosti Slobodan Franjo Ribarić, Franjo mu je drugo ime, redoviti je profesor na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. U fokusu njegovog znanstvenog zanimanja su područja raspoznavanja uzoraka, računarski vid, biometrijski sigurnosni sustavi i zaštita privatnosti. Profesor Ribarić je autor mnogih znanstvenih radova, autor je i više knjiga i sveučilišnih udžbenika, vodio je ili sudjelovao u više međunarodnih i domaćih znanstvenih projekata. Profesor Ribarić će prezentirati, kao što vidite, jednu zanimljivu temu, povijesni trendovi razvoja umjetne inteligencije, jedan osobni pogled. Bobo, izvolim. Poštovane kolegice, poštovane kolege, poštovani slušatelji i gledatelji na online vezi, srdačno vas pozdravljam i u ovih 20 minuta pokušat ću dati jedan kratak povijesni pregled i trendove razvoja umjetne inteligencije, s tim da se ograđujem da je to jedan osobni pogled. Zašto osobni pogled? Zato što nekako ovih mojih 20 minuta ću iskoristiti na prezentacijama i sudjelovanju u nekim TV emisijama koje se odnose na umjetnu inteligenciju i na nastavno iskustvo vezano za predmet inteligentni sustavi koji je na FER-u 1 bio predavan od 1995. godine, gdje su nositelji bili akademik Budin i moja malenkost. Dakle, negdje prije 25 godina imali smo predavanje o umjetnoj inteligenciji u Tehničkom muzeju u Zagrebu. 2001. godine održali smo jedan vrlo uspješan seminar gdje je bilo 36 polaznika iz gospodarstva, gdje smo dali osnove inteligentnih sustava i konačno negdje 2006. godine sudjelovao sam u emisiji Na rubu znanosti, koja tema je bila umjetna inteligencija i nekako sažetak svih tih aktivnosti su sadržane u ovom predavanju. Svjesni smo toga da je umjetna inteligencija temelj četvrte industrijske revolucije, koja ima značajku da se smanjuje jaz i brišu granice između fizičkog, biološkog i digitalnog svijeta. Kao što smo imali predstavnike u 18. stoljeću parni stroj kao simbol prve industrijske revolucije.
U 19. stoljeću električnu energiju, zahvaljujući Edisonu i Nikoli Tesli, u 20. stoljeću smo imali simbol treće industrijske revolucije, a to je bila transformacija iz analognog u digitalni svijet, a simbol je računalo i digitalno računalo internet. Tako uvjetno možemo reći da je simbol četvrte industrijske revolucije umjetna inteligencija. Trebali bismo u stvari odgovoriti na pitanje što je to umjetna inteligencija. Prvo, da bismo mogli odgovoriti na to pitanje što je to umjetna inteligencija, trebali bismo odgovoriti na pitanje što je to inteligencija. Prije jedno 10 godina jedan vodeći znanstveni časopis uputio je to pitanje što je to inteligencija 14-orici eksperata i možete očekivati svaki od tih 14-orice eksperata je drugačije odgovorio što podrazumijeva pod inteligencijom. Ali nekako presjek tih odgovora je bio da inteligencija predstavlja uspješno snalaženje jedinke u novim situacijama, da inteligencija predstavlja opću sposobnost mišljenja pri rješavanju problema, ali možemo i dodati i postavljanju problema, i inteligencija je svrsishodno i prilagodljivo ponašanje u danim okolnostima. Naravno, socijalna inteligencija i inteligencija općenito se mora promatrati u posebnom društvenom i kulturnom kontekstu, jer nešto što je socijalna inteligencija na Dalekom istoku ne odgovara modelu ponašanja i socijalnoj inteligenciji, recimo u Europi. Sad smo došli do pitanja što je to umjetna inteligencija. Vrlo često se umjesto umjetne inteligencije još koristi termin strojna inteligencija. Naziv umjetna inteligencija su skovali McCarthy, Minsky, Newell i Simon 1956. godine na konferenciji čije je područje bilo teorija automata, neuronske mreže i proučavanje inteligencije. I taj naziv umjetna inteligencija ili artificial intelligence je u stvari dobar marketinški pogodak, međutim, izazvao je mnoge rasprave o tome da li uopće naziv umjetna inteligencija ili strojna inteligencija je opravdan. Naime, citirat ću jednog filozofa, a također istraživača na području umjetne inteligencije, koji kaže: govoriti o inteligenciji strojeva znači izgovoriti besmislenost u logičkom smislu te riječi, isto kao što bi bilo, na primjer, pitanje upisa pod navodnicima rođenja amebe ili smrti neke zvijezde u građanski registar države. Međutim, ako želimo sa tehničkog aspekta pogledati i reći što bi to bila umjetna inteligencija, onda bismo mogli nekako za umjetnu inteligenciju reći da se pod tim podrazumijeva inteligentno vladanje ili ponašanje strojeva, a sad još moramo definirati što bi to bilo inteligentno vladanje ili ponašanje strojeva. Jedna od velikih dilema je bilo da li stroj može misliti. Ako stroj može misliti, onda najvjerojatnije je inteligentan stroj. Poznat je Turingov test iz 1950. godine, koji se još naziva i igra imitacije. Ja nemam dovoljno vremena, ali ću samo osnovne naznake Turingovog testa dati. U tom testu ili igri imitacije sudjeluju tri osobe, ispitivač, osoba A, osoba B. Oni su odvojeni pregradom i cilj igre je da ispitivač se na temelju postavljenih pitanja osobi A i osobi B utvrdi koja osoba od A ili B je žensko ili muško, s tim da su ciljevi igre za osobu A tako da svojim odgovorima uputi ispitivača na pogrešnu identifikaciju, a cilj za igrača B je da pomaže ispitivaču. I sad se postavlja pitanje koje je Turing sam postavio: što će se dogoditi ako stroj preuzme ulogu, recimo, igrača A, to je ono koji treba odgovorima ispitivača uputiti na pogrešnu identifikaciju. I sada postavlja se pitanje hoće li ispitivač C praviti jednak broj pogrešaka. I on na kraju se konstatira, ako je broj pogrešaka ispitivača C u odluci da li je osoba A žensko, odnosno osoba B muško i obratno, jednak ili približno jednak situaciji kada osobu A zamijeni računalo, onda se to računalo ili stroj može promatrati kao inteligentan. Očekujemo kakve sposobnosti bi taj stroj trebao imati. Morao bi imati sposobnost razumijevanja i obrade prirodnog jezika, sposobnost prikaza znanja i zaključivanje i sposobnost učenja. I ono što je zanimljivo,
da li je bilo koji stroj do sada prošao Turingov test. Nažalost, odgovor je ne. Pravi pravcati Turingov test nikada do sada nije prošao niti jedan stroj. Pored toga, još ako stvari pooštrimo i zahtijevamo da ispitivač ima mogućnost ispitivanja sposobnosti, dodatne sposobnosti percepcije i motorike ovih igrača koji sudjeluju u igri, odnosno stroja, onda stroju moramo dodati računarski ili robotski vid, robotska svojstva itd. I time još smo uvjereniji da nema stroja koji može proći taj totalni Turingov test. Sada da se vratimo u tehniku, pa idemo u ovom uvodnom dijelu definirati što bi to umjetna inteligencija bila. Umjetnu inteligenciju možemo definirati kao granu računarskih znanosti koja se bavi proučavanjem i dizajnom računarskih sustava koji pokazuju neki, naglašavam, neki oblik inteligencije. Takvi sustavi mogu i moraju imati mogućnost učenja, zaključivanja, mogu donositi uporabne zaključke o svijetu koji ih okružuje i u kojem se kreću ili djeluju, mogu razumjeti prirodni jezik i spoznati i tumačiti složene vizualne scene. I što je ono što želimo, da takvi sustavi mogu obavljati i druge vrste vještina koje zahtijevaju, uvjetno rečeno, čovjekovu inteligenciju. Kada govorimo o umjetnoj inteligenciji, onda se sudaramo sa dva pojma. To je takozvana slaba inteligencija i jaka umjetna inteligencija. Slaba umjetna inteligencija je inteligencija koja se odnosi na rješavanje problema i zadataka u usko specijaliziranom području u kojem se simulira čovjekovo ponašanje. Dakle, stroj je oblikovan i naučen za određen zadatak. Nije generalni stroj i nema svojstva koja očekujemo od čovjeka. S druge strane, jaka inteligencija, tu je zanimljivo da je pobornik jake inteligencije Marvin Minsky, koji je jedan od vodećih bioistraživača na području umjetne inteligencije, je težnja da se razvije stroj koji će svojim intelektualnim sposobnostima, a i fizičkim sposobnostima, biti jednak čovjekovim sposobnostima ili čak ga nadmašiti. I na neki način težnja te jake inteligencije je stvoriti umjetnu osobu. I sad se javlja i novi, odnosno javio se uz to težnju jake inteligencije i pokret koji se naziva transhumanizam. Hans Moravec je jedan od pobornika uz Minskoga, koji u stvari pretpostavlja i želi reći da će se u budućnosti pojavljivati takvi strojevi koji će zaista nadmašiti čovjekove sposobnosti intelektualne i fizičke, i drugim riječima da će ljudi postati počinjeni strojevima u tom intelektualnom i fizičkom smislu. Prema ICM klasifikaciji imamo nekoliko glavnih područja umjetne inteligencije. Ja ću spomenuti ovdje ove koje sam naveo: ekspertni sustavi, dakle sustavi temeljeni na znanju i njihova primjena, automatsko programiranje, dedukcija, dakle logičko zaključivanje i dokazivanje teorema, formalizam i metode prikaza znanja, rješavanje problema i metode pretraživanja prostora stanja, robotika, razumijevanje i obrada prirodnog jezika, ali ovdje bih dodao i sinteza prirodnog jezika, računalni vid, raspoznavanje uzoraka i razumijevanje scene, i konačno distribuirana umjetna inteligencija koja se temelji na mnoštvu agenata različitih intelektualnih sposobnosti koji međusobno sudjeluju u rješavanju problema. Ovdje su dva primjera, vrlo jednostavna primjera iz povijesti osobne inteligencije. Evans je 1968. godine u svojoj doktorskoj disertaciji pokazao računalni program koji uspješno rješava test inteligencije koji je vrlo sličan testovima inteligencije koji rješavaju ljudi. S druge strane, 1965. godine opisan je računalni program ELIZA koji u stvari je bio korišten za komunikaciju sa ljudima koji se nalaze u depresiji, gdje je u stvari ELIZA računalo, odnosno inteligentni sustav koji komunicira sa osobom, i osoba ima osjećaj i uvjerena je da komunicira sa psihoterapeutom.
To je nešto slično kao što su u doba korone razvili Andriju, asistenta u Hrvatskoj. Ako govorimo o fazama razvoja umjetne inteligencije, onda nekako imamo 6 faza. Imamo fazu, a to je vrijeme prije umjetne inteligencije, gdje imamo od Aristotela 4 stoljeća prije Krista, utemeljitelja logike, Babbagea, Boolea, Shannona, Gödela, Turinga, a Turing se vrlo često spominje kao otac umjetne inteligencije, s tim da je u toj fazi prije AI poznat po Turingovom stroju, apstraktnom stroju koji je predstavlja apstraktni izvršitelj, i konačno Wiener kao otac kibernetike. Prva faza, stvarna faza umjetne inteligencije i u ovom periodu od 1943. do 1956. godine, kada je konačno iskovan ovaj naziv umjetna inteligencija, gdje imamo pojavu umjetnog neurona, dakle model koji je inspiriran biološkim sustavom. Zatim imamo Turingovu teoriju računanja, pa zatim učenje neuronskih mreža, gdje onda kombinacija umjetnog neurona i učenje neuronskih mreža predstavlja temelj konekcijskih modela. Nadalje, faza te inkubacije je po mojem osobnom mišljenju zanimljiva zbog toga što su već 1951. godine izgradili prvo računalo koje je utemeljeno na neuronskoj mreži. Nastojanjima da se izgradi računalni program, odnosno napiše računalni program koji igra šah na reduciranoj ploči, i konačno negdje 56. godine Newell, Shaw i Simon razvili su šahovski program koji može pobjeđivati početnika. Druga faza je faza ranog entuzijazma i velikih očekivanja, i nakon te faze zbog tih velikih očekivanja slijedilo je i trežnjenje. 1957. Bernstein je razvio IBM-ov program koji igra šah na razini osrednjeg amatera. Newell, Shaw i Simon su u nastojanju da poopće umjetnu inteligenciju razvili GPS, General Problem Solver, koji je trebao biti sustav koji je specijaliziran za širok spektar rješavanja problema. I konačno 1958. godine javlja se Perceptron kao prvi stroj, uvjetno rečeno, koji može učiti, koji predstavlja u stvari linearni klasifikator koji na temelju uzoraka, označenih uzoraka za učenje, generira odluke s time da definira u n-dimenzionalnom prostoru decizijsku hiperravninu. Faza ranog entuzijazma i velikih očekivanja se nastavlja, tako da 61. godine već imamo šahovski program, odnosno program, kompjuterski program koji igra šah na razini majstora. Robinson je 65. godine uveo rezoluciju kao metodu logičkog zaključivanja i ugradio temelje logičkog jezika prolog. Zatim su se počeli javljati ekspertni sustavi kao dendral, sustav koji otkriva molekularne strukture na temelju spektrograma mase, ili Maxim, koji se još i danas sa svojim osnovama koristi za integriranje matematičkih funkcija. Treća faza je faza ekspertnih sustava, ali i tih 70. godina nastupa takozvana zima umjetne inteligencije, gdje komercijalne i znanstvene aktivnosti na području umjetne inteligencije dramatično padaju, i to je ona faza triježnjenja od onih velikih očekivanja. Međutim, u tom periodu možemo spomenuti MySim kao ekspertni sustav koji se koristi za tretiranje, odnosno primjenu antibiotika u tretiranju bolesti. Zatim Prospektor, ekspertni sustav koji otkriva nalazišta, odnosno minerala, i jedan zanimljiv sustav R1 koji se koristi za automatsko konfiguriranje računala, odnosno računalnih sustava. Četvrta faza je faza povratka neuronskih mreža. Vidjeli smo da smo već imali izgrađeno prvo računalo koje je temeljeno na neuronskim mrežama, a zatim jedna grupa oko PDP, Parallel Distributed Processing grupe, uvodi od
i same ideje jednoslojnog perceptrona, višeslojnog perceptrona, Hopfieldove neuronske mreže, asocijativne dvosmjerne mreže, Boltzmannove neuronske mreže koja oponaša algoritam kaljenja. I ovdje izdvajam neocognition, Fukushiminu neuronsku mrežu, koja u stvari predstavlja preteču današnjih dubokih konvolucijskih mreža i koncepta dubokog učenja. I konačno u petoj fazi područje umjetne inteligencije postaje industrija. Ta obećanja da će AI postati i perspektiva da će AI postati industrija nekako sadržena u petoj generaciji računala koje je pokrenulo Japansko ministarstvo međunarodne trgovine i industrije, gdje u stvari je osnova za izgradnju takvog računala umjetna inteligencija. Nisam siguran da je taj projekt uspješan bio, ali u svakom slučaju je dao novi zamah istraživačima na području umjetne inteligencije, a onda usput možemo reći da su se pojavili danas, da imamo takve trendove kao što su čipovi s ugrađenom umjetnom inteligencijom, sustavi koji kombiniraju umjetnu inteligenciju i internet stvari, automatizirano učenje, primjena umjetne inteligencije i kombinacija sa računarstvom u oblaku i konačno primjena umjetne inteligencije u cyber sigurnosti. Ovdje je samo jedna ilustracija na temelju ovih važnih novih trendova ili starih trendova, kako uzmemo dubokog učenja, strojnog učenja, procesiranja obrade prirodnog jezika i strojnog viđenja, a s desne strane imate područja od zdravstva, biznisa, odnosno financijskog poslovanja i osiguranja, pravosuđa, odnosno zakona, maloprodaje, pa sve do automobilske industrije i transporta, gdje su novi trendovi koji vode prema autonomnim vozilima, vozilima bez vozača. Još, ako imam vremena, izdvojio bi dva primjera iz područja umjetne inteligencije. Ovdje sam predvidio u stvari video prikaz, međutim, budući da je problem sa audio kanalom, ovdje ću samo reći da je 1997. IBM-ovo super računalo Deep Blue igralo protiv tadašnjeg svjetskog šampiona u šahu Kari Gasparova i dobilo ga je 3,5:2,5. Zanimljiva je konstatacija Gari Kasparova kao gubitnika, da je rekao da je bio svjestan da igra sa strojem, ali da je osjećao tijekom igre jednu čudnu snagu stroja na temelju povučenih poteza koje je stroj određivao. 2006. u emisiji Umjetna inteligencija sam tvrdio, odnosno konstatirao, da ne možemo za sada imati stroj koji će pobjeđivati vrhunskog igrača u golu. Da je zbog eksplozije prostora stanja nemoguće oblikovati za onda, to znači 2006. godine, računalni program ili stroj koji će pobjeđivati majstora u golu. Međutim, 2016. sam demantiran. 2016. godine AlphaGo, to je računalni program koji kombinira umjetnu inteligenciju, odnosno pretraživanje prostora stanja metodama Monte Carla i dubokih neuronskih mreža koje želi objediniti i nekako obuhvatiti i čovjekovu intuiciju u igranju Goa. 2016. godine AlphaGo tvrtke DeepMind je pobjedilo majstora svjetskog šampiona u Goa i 2019. godine razočarano se taj svjetski šampion povukao iz arene Goa. Još možda na ovu temu, kada AI postaje industrija, možda je zanimljivo vidjeti predikciju kako će se kretati tržište, vezano za tržište umjetne inteligencije. Ovdje do 2025. u Europi se predviđa da će to tržište imati negdje oko 150 milijardi USA, vrijediti 150 milijardi USA dolara, a ovdje možete vidjeti
rast u odnosu na 2020. čini mi se da je procjena negdje da je rast negdje 33%. S druge strane, zanimljivo je vidjeti Aziju, to znači Kinu, Indiju i Japan. Ovdje opet vidimo da je procjena u pogledu softvera, dakle programske opreme, sklopovlja i usluga koje je temeljena na umjetnoj inteligenciji, da se također predviđa rast tržišta do negdje gotovo 140 milijardi dolara. I konačno, možda jedan ili dva slajda vezano za istraživanje na području umjetne inteligencije. Nekako možemo locirati dva područja istraživanja. Jedno su sveučilišta, a drugo su kompanije. Vodeća sveučilišta, odnosno sveučilišta koja su voduća na području istraživanja umjetne inteligencije su MIT, gdje negdje MIT predviđa do 2025. investirati kao institut 1 milijardu dolara u istraživanju na području umjetne inteligencije, zatim Stanford, Carnegie Mellon i tako dalje, dok ovdje su vam navedeni neki instituti i neka sveučilišta u Europi koja su deklarirana, odnosno označena kao vodeća sveučilišta na području umjetne inteligencije. S druge strane, pod B su navedene kompanije koje ulažu ogromna sredstva na području istraživanja umjetne inteligencije, recimo Microsoft ili Google. Zanimljivo je da Microsoft ima preko 8000 istraživača zaposlenih na području umjetne inteligencije. I konačno, kao sažetak i da povežem četvrtu industrijsku revoluciju i trendove razvoja umjetne inteligencije, ovdje su neki prepoznatljivi trendovi vezani za četvrtu industrijsku revoluciju i ulogu umjetne inteligencije. Prvo su ugradljive tehnologije, digitalno prisustvo na internetu, nosivi internet, vision kao novo sučelje, autonomna vozila, sve prisutno računarstvo, super računalo u džepu, neograničena i skoro besplatna pohrana podataka, internet stvari gdje se očekuje da ćemo imati takve mreže senzora gdje će biti 10 na 12 senzora u takvim mrežama koje će se opet primjenjivati u pametnim gradovima, umreženim domovima. Big data za i analiza velikih količina podataka i skupova podataka za donošenje odluka. Naravno, neizbježna robotika i sve one usluge koje idu uz to. Poslovi bijelih ovratnika, takozvani poslovi od doma, gdje će se koristiti koncepti umjetne inteligencije za upravno-administrativne poslove, ekonomija dijeljenja i konačno 3D tiskanje i proizvodnja, ali tu se nemojte zavesti, to nije 3D tiskanje zaštitnih maski ili vizira, nego je to tiskanje gotovih proizvoda. Dakle, negdje do 2030. se očekuje da ćemo imati tiskare automobila. To je ideja. I konačno, znam ili sam očekivao da će netko pitati što se događa sa koronom i kakve su veze između korone i umjetne inteligencije. Naime, ovdje su samo neki nazivi i naslovi koji nas upućuju na to da su se već nekako istraživači na području umjetne inteligencije okrenuli prema problemima i borbi protiv korone. Tako da se koriste različiti alati na području umjetne inteligencije da bi se pratile osobe u smislu registracije socijalnih kontakata, da bi se eventualno pratilo terapeutski i primjenjivale metode umjetne inteligencije u pripisivanju terapije kod pozitivno detektiranih osoba. Tako da na neki način veliki broj projekata je orijentiran prema uporabi umjetne inteligencije na području borbe protiv COVID-19. I konačno jedan citat i time ću završiti, se odnosi na izjavu Jamesa Albusa iz 1995. godine, kad je rekao da, citirat ću ga, ja vjerujem da razumijevanje, ovdje ću dodati umjetne inteligencije, uključuje razumijevanje kako se znanje prikuplja, pohranjuje, kako se generira inteligentno ponašanje i učenje, kako se motivi, emocije i prioriteti razvijaju i kako se oni koriste, kako se senzorski
podražaji pretvaraju u simbole i kako se manipulira simbolima da bi se dobila logika i da bi se zaključivalo prošlosti, sadašnjosti i planirala budućnost. Kako mehanizmi inteligencije ostvaruju fenomene iluzije, vjerovanja, nade, straha, snova i konačno uljudnosti i ljubavi. I James konstatira, Albus konstatira da razumijevanje tih funkcija na temeljnoj razini bilo bi jednako znanstvenom postignuću na razini dosega u atomskoj fizici ili molekularnoj genetici. Hvala lijepo na pažnji. Hvala lijepa profesoru Ribariću. Nećemo sad imati pitanja i nećemo sada raspravljati, nego ćemo nakon svih 6 prezentacija imati onda raspravu. Ja sam tolerirao mome kolegi Ribariću da je premašio vrijeme, ali molim naredne prezentere da se drže koliko toliko 20-minutnog vremena. Sljedeći govornik je profesor dr. Sven Lončarić. Profesor Lončarić redoviti je profesor u trajnom zvanju na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Kao dobitnik Fulbrightove stipendije 1990. godine započeo je doktorski studij na Sveučilištu u Cincinnati u Sjedinjene Američke Države, gdje je i doktorirao 1994. godine u području digitalne obrade slike. Područje njegovog istraživačkog interesa su digitalna obrada slika i računalni vid. Bio je voditelj više istraživačkih i razvojnih projekata u području obrade i analize slike, uključujući primjene u medicini, automobilskoj industriji i vizualnoj inspekciji kvalitete u proizvodnji. Profesor Ribarić je jedan od među 10 najcitiranijih znanstvenika u području tehničkih znanosti u Hrvatskoj. Osnivač je i voditelj Centra izvrsnosti za računalni vid na Sveučilištu u Zagrebu. Suvoditelj je Nacionalnog znanstvenog centra izvrsnosti za znanost o podacima i kooperativnim sustavima. Također je voditelj Centra za umjetnu inteligenciju FERA. Predavanje profesora Lončarića je, kao što ne vidite, ali ćete vidjeti sada, Centar za umjetnu inteligenciju na FERU. Izvolite. Gdje ja mogu pronaći svoju prezentaciju. Vašem PowerPointu ili PDF-u? PDF je. Hvala. Poštovani rektore, poštovani profesor Perić, poštovane kolegice i kolege sudionici, evo ja ću nakon ovog lijepog uvoda o umjetnoj inteligenciji profesora Ribarića reći nešto o tome koje su neke aktivnosti, inicijative na Fakultetu elektrotehnike i računarstva u području umjetne inteligencije. Dakle, to je primarno ovdje taj Centar za umjetnu inteligenciju koji smo osnovali na FER. Dakle, ovo je samo jedan uvodni slajd koji želi naglasiti zapravo značaj sveučilišta dakle, za industriju i za društvo koje je temeljeno na znanjem. I tu sveučilište igraju važnu ulogu u svim područjima, pa tako i sada u ovoj temi umjetne inteligencije o kojoj pričamo danas. Na FER-u mi imamo dosta zapravo istraživačkih aktivnosti, ovdje je samo par ovako brzo statističkih podataka. Trenutno, evo vidite, imamo 176 otprilike projekata istraživačkih koji se provode. Oni su financirani iz javnih sredstava, bilo na domaćoj razini ili međunarodno, isto tako iz privatnih domaćih i međunarodnih izvora financiranja istraživanja. Ovdje su neki graf, pie chartovi koji pokazuju malo taj odnos, dakle, domaćih projekata i međunarodnih projekata.
isto po kategorijama izvori financiranja, dakle domaćih projekata, tu je Hrvatska zaklada za znanost, Europski fond za regionalni razvoj, Europski socijalni fond, a kod međunarodnih projekata tu su dakle razni izvori financiranja, dakle vidimo Horizon 2020 i tako dalje, ostali programi, znači aktivnosti ima dosta puno. Mi smo uvijek dosta ponosni na to što kroz te brojne projekte, zapravo zašto je to nama važno, mi osiguravamo sredstva za financiranje mladih istraživača, znači to su doktorandi, poslije doktorandi na tim projektima i trenutno je ta brojka otprilike oko 150, dakle, istraživača koji su financirani, znači iz tih sredstava koja nisu došla iz državnog proračuna, nego zapravo iz svih ovih izvora financiranja, tako da je to jedna značajna inicijativa da smo mi u stanju toliko veliki broj istraživača zapošljavati zapravo iz, ajmo reći, pod navodnim znacima vlastiti sredstava koje smo sami uspjeli nabaviti. To jasno se nije desilo samo od sebe, nego brojni profesori se trude, iznimno puno javljaju na razne natječaje i kroz taj proces se osiguravaju, dakle, ta sredstva. To sve pomiče ono granice u teoriji i primjenama raznih tehnika, a isto je što je i više važno možda da osigurava tim mladim istraživačima ovdje, dakle mladima u Hrvatskoj, da imaju neko mjesto gdje mogu onda biti financirani, biti zaposleni na fakultetu i raditi na naprednim problemima i na taj način onda kasnije dati doprinos u hrvatskoj industriji ili naravno akademskoj zajednici ako se odluče na to. I ovdje dolazimo dakle do ovog centra koji je isto tako jedna inicijativa. Vidjeli smo iz predavanja prethodnog da umjetna inteligencija u Hrvatskoj nije se počeli dakle baviti s time nedavno, nego je to zapravo jedno područje gdje je tamo već od 70-ih, 80-ih godina zapravo na fakultetu imamo aktivnosti dakle, i u području istraživanja i u području nastave u tom području, tako da aktivnosti su, imaju veliku tradiciju, no sad smo došli do jednog, kako da kažem, ideje ili stanja svijesti da bi bilo dobro da formiramo jedan centar koji će onda biti i više vidljiv prema van, dakle industriji i onima koji mogu biti korisnici usluga takvog centra. Tako da smo zapravo, baveći se tom idejom, spoznali da imamo 18 istraživačkih laboratorija na fakultetu koji se sa raznim aspektima umjetne inteligencije bave i zapravo svaki od tih laboratorija ima 2, 3, 4 profesora i ima nekoliko doktorskih studenata koji rade na problemima u području umjetne inteligencije, tako da to zapravo ispadne više od 100-tinjak istraživača, dakle, za koje se može reći da su aktivni u tom području, što je zapravo jedna velika snaga istraživačka, dakle, koja može puno dakle, usluga dati i istraživanja i razvoja recimo industriji, što je jako važno. Htio sam dodati zapravo i na generalnoj razini i vezano za prethodno predavanje, da u mnogim područjima je zapravo uspjeh nekog područja ovisi, kažu, često tri stvari. Jedno je da mora postojati neki teorijski razvoj koji onda u području umjetne inteligencije naravno postoji nakon toliko desetljeća razvoja. Drugo je da je potrebno imati tehnologiju koja sad zadnjih desetljeća je postala izuzetno moćna i snažna za računanje, znači tehnologije računala koje su omogućile primjene onda umjetne inteligencije u onim situacijama koje nisu bile moguće pred 10-20 godina, ne znam, evo na primjer autonomna vozila. Danas, znači, u vozilu se može imati tolika računska snaga da se mogu tako složene operacije, ono, interpretacije scena u prometu automatski odvijati na tom sklopovlju u vozilu. Ne. I treći element koji je važan za razvoj nekog područja je zapravo te komercijalne aplikacije gdje onda zapravo to predstavlja ulazak nekih investicija i novca u to područje. I to je sve prisutno u ovom području umjetne inteligencije i htio sam dodati isto da se meni čini osobno da je jedna velika tu važna stvar što isto opet zahvaljujući zapravo razvoju tehnologije imamo nevjerojatan rast podataka o svemu koji se prikupljaju danas. Ne? I to je i profesor Ribeć spomenuo, dakle, taj big data. Vi imate danas od tog interneta stvari gdje vama kod kuće vaš usisavač, onaj pametni je spojen na internet, pa
vaš sustav za pametnu rasvjetu komunicira sa internetom. Znači, imamo veliku količinu tih uređaja već po kućama koji i na mnogim drugim mjestima generiraju podatke i danas imamo strašne statistike koliko raste količina tih podataka. I pokazalo se zapravo da danas i glavni neki najveći svjetski biznis i temelje svoj poslovni uspjeh zapravo na analizi podataka i onda korištenju toga u poslovne svrhe, znači da ne spominjemo od Google-a i tako dalje. A umjetna inteligencija se pokazala upravo kao jedan skup tehnika koji su u stanju iz takvih ogromnih količina podataka pronalaziti, izvlačiti nekako znanje i neku, dakle, korisne zaključke koje onda u raznim primjenama su jako bitne. Što sve, ja mislim, doprinosi onda tom eksplozivnom razvoju i umjetne inteligencije koji se dešava, dakle, zadnjih 10-ak godina. Da se vratim natrag na naš centar, dakle, već su spominuta bila ranije neka područja, ovdje sam ja ovako nabrojao neka od područja umjetne inteligencije kojima se bave i laboratoriji na FER-u. I dakle, tu su ta neka standardna područja i primjene u tim područjima, tako da imamo uvijek pojedini laboratorij gdje imamo eksperte za određeno područje, tako da industrija, recimo, ako ih neki određeni problem zanima, centar može odmah identificirati koja je to grupa koja može dati najbolju ekspertizu u određenom području. Mi smo definirali za taj centar i neke ciljeve, znači jasno, kao i svaki istraživački centar, želimo se baviti otkrivanjem novih, dakle, proširivanjem znanja u području umjetne inteligencije. Drugo, želimo surađivati sa industrijom jer ne služi taj centar sam sebi, nego on mora biti koristan društvu, koristan gospodarstvu. Dakle, želimo sa firmama surađivati, davati usluge istraživanja i razvoja. I naravno, treća stvar, kao dio akademske zajednice, želimo davati vrhunsku edukaciju u tom području umjetne inteligencije, znači od prediplomske, diplomske do doktorske razine. Ali također isto i ono što zovemo cjeloživotno obrazovanje za gospodarstvo. Govorit ću o tim uslugama za gospodarstvo, dakle, tu je spomenuto isto i suradnja sa inovacijskim centrom Nikola Tesla, koji je isto jedna inicijativa koja je FER pokrenuo, gdje mnogi istraživači zapravo sa FER-a su isto aktivni u tom centru i kroz taj centar zapravo nude usluge industriji. Ovdje su navedene samo neke od stvari koje sam već ispominjao, pa neću sad čitati, znači od suradnje i korištenja tih resursa koje postoje na fakultetu, opreme, do znanja za razvoj nekih novih proizvoda i stvaranje prototipa, razvoj prototipa koji su predkorak za nekakvi komercijalni proizvod koji onda industrija može, firme u Hrvatskoj mogu nuditi. Naravno, centar nije orijentiran samo na hrvatske firme, nego ima suradnje isto i sa firmama u inozemstvu na razvoju ovih tehnika i primjena umjetne inteligencije. Što se tiče tih usluga edukacijskih za gospodarstvo, naravno tu mogu biti razni kursevi, te sezonske škole, kako ih zovemo, radionice i nekakve specifične edukacije orijentirane na pojedina uska područja primjena umjetne inteligencije. Mi smo definirali, kao što to obično se radi, viziju i misiju za taj centar. Mislim da sam to već malo i pokrio, pa neću sada to čitati dalje. I u ovom drugom dijelu moje prezentacije dao bi čisto da se vidi konkretno kakve su to grupe, s čim se one bave. Jedan pregled da vidite tih 18 laboratorija, koja su to sve područja koja su pokrivena i kojima se bave ljudi. Dakle, evo jedno područje, dakle, profesor Zvonko Kostančar se bavi sa financijskim tim, dakle, nizovima podataka, kako se to zovu, dakle, gdje se radi od procjene rizika, ne znam, u nekim financijskim tržištima, u bankovnom poslovanju. Dakle, tu se, recimo, kredit, dakle, taj consumer credit risk assessment, kako to zovu, dakle, ovo su neki odabrani projekti koji su ovdje nabrojani, dakle, Zvonko je radio na primjeni strojnog učenja za razvoj sustava za odlučivanje u poljoprivredi, znači za jednu firmu u Hrvatskoj koja je to koristila. Dakle, to je jedno opet veliko područje, to je zaista financijsko područje danas umjetne inteligencije. Vi znate sami da vi imate danas investicijske fondove kojima zapravo ne upravljaju više ljudi, nego upravljaju algoritmi, znači koji kažu u nekom momentu u nekom portfelju nekog fonda, ove dionice sad treba prodati, ove druge treba kupiti. Dakle,
te odluke rade algoritmi, a ne ljudi. Ne? Jer se pokazalo zapravo da ljudi usprko svoj ekspertizi nisu bolji u tom poslu nego takvi algoritmi. Druga grupa koja je ovdje spomenuta, odnosno istraživački laboratorij profesorice Bojane Dobelo-Bašić i Jana Schneidera, se bavi sa analizom teksta i dakle, inženjerstvom znanja, kako da prevedemo taj knowledge engineering. Ne? Znači, oni se najviše bave dakle, sa analizom teksta i raznim primjenama. Dakle, ovdje je jedan projekt izdvojen koji se bavi sa analizom teksta komentara na Facebooku, znači u području telekomunikacijskih usluga, koji pokušava iz toga zaključivati kako poboljšati dakle, korisničko iskustvo u takvoj jednoj aplikaciji. Dakle, to je samo jedan primjer koji pokazuje. Danas znamo, tekst se pojavljuje zapravo u beskonačno puno situacija. Imamo informaciju u obliku teksta koja se onda može analizirati, tako da je tu jedno ogromno područje primjer. Profesor Petrović ovdje, evo, neću puno pričati jer on će kasnije o tome još više pričati, se bavi dakle, sa autonomnim sustavima i mobilnom robotikom. Ovdje je spomenut samo jedan od puno projekata koje on vodi, dakle SafeLog, gdje se radi o interakciji ljudi i robota u logističkim aplikacijama kod današnjih automatiziranih skladišta velikih, gdje onda se mora osigurati sigurna prisutnost i robota koji se tamo kreću i ljudi koji su isto prisutni u takvim skladištima. Više će se čuti od Ivana kasnije. Sljedeći istraživački laboratorij se bavi sa bioinformatikom, koje je danas isto jedno strašno propulzivno i važno područje. Profesor Mile Šikić vodi tu grupu. Dakle, oni isto imaju niz projekata. Dakle, profesor Šikić trenutno je u Singapuru na jednom boravku duljem u okviru suradnje sa tamošnjim sveučilištem. I evo, tu su neki primjeri projekata, znači genome sequence analysis i dakle, druge neke problematike. I naravno, znamo svi današnje vrijeme korone koliko dakle, se očekuje od tog područja dakle, da se tim tehnikama isto pomogne nalaženje lijekova za tu bolest. Profesor Podobnik vodi grupu za, odnosno laboratorij za socijalno umrežavanje i računanje. Znamo da je danas to isto jedno iznimno važno područje, dakle socijalne mreže se pojavljuju sve više i više i umjetna inteligencija može jako puno se primijeniti dakle, u analizi tih podataka koji se pojavljuju u socijalnim mrežama. Ovdje su neki primjeri projekata navedeni. Zatim je ovdje spomenuti laboratorij za specijalizirane informacijske sustave koji vodi profesor Fertalj. Dakle, informacijski sustavi, znamo klasično, su to neke baze podataka i tako dalje. Imamo tu i razne sustave poslužitelja i klijenata i velike primjene u mnogim danas informacijskim sustavima, a sve više se tu može i umjetna inteligencija također koristiti za bolji rad takvih sustava, tako da je to još jedna primjena. Zatim jedno opet danas strašno važno područje, informacijska sigurnost i privatnost, dakle laboratorij za tu problematiku vodi profesor Groš. Znamo da, o čem se tu radi, imamo tu od detekcije virusa evo, u našim email porukama, na internetskim stranicama, dakle detekcije napada u računalnim mrežama, dakle umjetna inteligencija iz tih podataka koji se prikupljaju iz takvih okolina može zaključivati da li je u tijeku recimo neki napad, da li je prisutan neki virus i tako dalje. Znači, opet jedan specijalizirani problem raspoznavanja uzoraka gdje se moraju takve nekakve pojave prepoznati. Ivana Podnar Žarko, profesorica, se bavi sa internetom stvari. Dakle, to je danas taj trend da imamo sve više i više uređaja koji su nekakvi ugradbeni uređaji ili u našem domaćinstvu, ili u našim vozilima ili naši mobiteli i tako dalje, koji se spajaju na internet, daju podatke i to je cijelo jedno područje istraživanja gdje opet umjetna inteligencija se primjenjuje u velikoj mjeri. Dakle, tu je evo, jedan isto primjer projekta spomenut, kako se pametni objekti dakle, umrežuju u takvim okolinama. Profesorica Oras Korim-Kapov se bavi sa multimedijskim sustavima i optimizacijom kvalitete. Znamo koliko je to danas važno. Evo, jedan podatak kojeg se sjećam,
kad gledate ukupni internetski promet, danas 80% tog prometa su video zapravo podaci, znači ljudi koji gledaju video snimke, filmove i bilo kakve druge video materijale. Znači kod takvih recimo materijala je važno određivati razne parametre kvalitete za prijenos kroz računalnu mrežu u raznim tim primjenama gdje mogu razni aspekti kvalitete biti važni i opet tu sada tehnike umjetne inteligencije pomažu da se pametniji protokoli razvijaju koji onda omogućuju takvim mrežama i mobilnim mrežama i na internetu onda kvalitetnu distribuciju multimedijskih sadržaja. Profesor Pribanić se bavi sa jednim podpodručjem računalnog vida koje se bavi sa rekonstrukcijom oblika trodimenzionalnih objekata i tu isto opet naravno u recimo raspoznavanju oblika nekog objekta kao što ljudi rade se mogu razne tehnike umjetne inteligencije primjenjivati. U mojem laboratoriju mi se bavimo sa obradom slika i računalnim vidom, dakle opet tu imamo više tih projekata koji se trenutno provode i koji su vezani zapravo od korekcija recimo boja u slici do na primjer tehnika gdje umjetne inteligencije gdje se u, kod nedestruktivnog testiranja materijala recimo može u nuklearnim elektranama tražiti da li postoji neki defekt u materijalima, dakle u tim postrojenjima koje se tamo pojavljuju, do nekih drugih projekata. Profesor Mišković se bavi sa jednim aspektom robotike koji se tiče podvodne robotike, dakle to su dakle autonomni podvodni roboti koji sami mogu pod vodom obavljati razne zadatke. Danas imamo puno i tih raznih cjevovoda koji idu po dnu, po morskom dnu, imamo razne ove komunikacijske kablove, stalno vele sile ratuju ko će se povezati kojim kablom da ne bi bio neovisan od nekog drugoga i tako dalje. Znači u svim tim primjerama, raznim isto drugim istraživanjima se takvi podvodni roboti mogu koristiti i cilj je tu naravno imati ronilicu, znači koja sama se kreće, prepoznaje okolinu, obavlja neki zadatak i nakon toga se vraća na neki matični, recimo, brod ili plovilo s kojeg je krenuo. Profesor Ribarić, evo, neću previše govoriti jer ste se čuli upravo o njegovim aktivnostima, vodi laboratorij za raspoznavanje uzoraka i biometrijske sustave za sigurnost. Ovdje sam jedan projekt kao primjer spomenuo za ilustraciju, to je dakle jedan problem umjetne inteligencije koji se tiče toga što se zove crowd analysis, znači kad imamo skupine ljudi recimo u javnim prostorima, u gradovima, treba sada gledajući takve scene razumjeti što ti ljudi rade, da li oni bježe nekuda, da li se okupljaju, da li što već rade, dakle da bi se na taj način znači moglo razumjeti bolje sadržaj takve nekakve scene koja prikazuje neke skupine ljudi. Dakle, to je jedno zanimljivo područje i jedan primjer evo projekta koji vodi profesor Ribarić. Profesori Kovačić i Bogdan vode laboratorij za robotiku i inteligentne sustave upravljanja. Dakle, to je opet znači, vezano za automatsko upravljanje. I tu je spomenut evo, opet jedan projekt koji se tiče, dakle, vidimo po slici, opet u jednom automatiziranom skladištu, gdje onda viličari, recimo, se sami kreću, prenose teret sa jednog mjesta na drugo i tako dalje. Znači, to je, danas imate takve ogromna skladišta, recimo Amazon, koja oni sami ne znaju šta se tim skladištima nekad nalazi, jer je jednostavno nemoguće imati ono up-to-date informaciju sa tolikim milionima artikala koji neprestano se sele, ljudi kupuju i tako dalje. Tako da tu je manipulacija tih proizvoda u takvim ogromnim skladištima jedan danas isto jako važan problem. Profesor Pandžić vodi ovaj laboratorij istraživački koji je orijentiran na ove ljudske, ajmo reći, tehnologije i oni se bave, na primjer, tu je jedan projekt koji se tiče animacije dakle, ljudskog lica i praćenja ljudskog lica. Evo, u ovom primjeru se vidi kako, recimo, tehnikama umjetne inteligencije vi možete procjenjivati emocionalno stanje čovjeka i slike. Dakle, da li on ljut, da li se ono zgraža od nečega, da li je sretan, da li se je preplašen i slično. Možete procjenjivati starost te osobe
i slično. Dakle, to su vrlo opet primjenjive stvari i u ovim raznim socijalnim mrežama na Facebooku gdje se može procjenjivati iz vaše slike koliko ste vi, ne znam, stari ili slično. I jasno u nekakvim sustavima, ne znam, možda za podršku korisnicima, opet se može iz slika procjenjivati neko emocionalno stanje osobe, isto kao što to rade, na primjer, isto iz zvuka kad vi govorite na telefon. Sada oni žele vidjeti jeste vi jako uzrujani pa će vas brzo spojiti sa nekim ljudskim operaterom i ako niste, onda ćete tamo prolaziti kroz neke menije i razgovarati s nekim chat robotima ili ne znam što već. Profesor Botički se bavi sa primjenom dakle, umjetne inteligencije isto u edukaciji. U području energetike isto imamo primjene dakle, umjetne inteligencije, dakle, evo, tu se spominju pametni gradovi, to su ogromne mogućnosti primjena umjetne inteligencije danas, pametne zgrade, ono, u kući imamo sve te razne pametne uređaje, dakle, gdje u vašem stanu može takva tehnologija prepoznavati sve ono, ne znam što ćete vi sad raditi, kud idete, da li treba upaliti svjetlo, da li treba nešto drugo napraviti. Tu su velike, velike primjene. Profesor Pripužić se bavi sa tim problematikom data streamova, znači u mnogim situacijama imate kontinuirani dotok podataka iz nekog izvora i sada je izazov kako te podatke ogromne ono kontinuirano analizirati. Znači nije situacija ono da neko vam je sad dao malo podataka, on kaže evo sad odi kući pa analiziraj te podatke. Znači nema vremena za analizu, podaci stalno stižu i stalno se moraju kontinuirano analizirati. To je jedan problem, dakle, data science su takvi streamovi podataka. Ne? I Željka Car se tu bavi, dakle, profesorica sa vode laboratorij za te asistivne tehnologije, znači, na primjer, evo, djeca sa posebnim potrebama, tu isto postoje velike primjene umjetne inteligencije u takvim situacijama. Evo, ja sam isto malo možda produljio, ja sam zamrljio, ali sam se trudio ovaj biti u zadanom vremenu. Evo, hvala vam na pažnju. Hvala lijepa profesoru Lončariću. Zapravo, htio bih reći da ovo nisu fiktivni laboratoriji. Iza ovih 18 laboratorija, ja mislim da su u međuvremenu i otvaraju i neki drugi za područje umjetne inteligencije. Iza ovih svih laboratorija stoje vrlo značajni izazovni projekti. Međutim, nije to sve što mi imamo u Hrvatskoj. Osim Ferovih laboratorija, postoje posve sigurno i laboratoriji na drugim srodnim fakultetima koji se bave umjetnom inteligencijom i primjenama umjetne inteligencije. Da bi ubrzali primjene umjetne inteligencije, nama nedostaje snažnija fizička i virtualna infrastruktura koja podržava razvoj umjetne inteligencije. To je kao dodatak, a sada ne bi trošio previše vremena. Sljedeći predavač je profesor Ivan Petrović. Doktor znanosti Ivan Petrović redoviti je profesor u trajnom zvanju na FER-u i ravnatelj Instituta za robotiku Inovacijskog centra Nikola Tesla. U svome se znanstvenom radu bavio i bavi širokim spektrom problema vezanih uz istraživanje i razvoj teorije automatskog upravljanja i estimacije te njezine primjene za upravljanje složenim tehničkim sustavima, posebno autonomnim mobilnim robotima i vozilima. Profesor Petrović je objavio veliki broj radova, više od 60 znanstvenih radova u časopisima i više od 200 znanstvenih radova u zbornicima znanstvenih skupova. Vodio je više od 40 domaćih i 25 međunarodnih znanstvenih projekata. Suvoditelj je Znanstvenog centra izvrsnosti za znanost o podacima i kooperativne sustave. Dakle, tu su Petrović i Lončarić zapravo dva potpornja za ovaj naš vrijedni znanstveni centar izvrsnosti. Ivan je također urednik i časopisa automatike, to je međunarodni časopis. Još bi ovdje dodao, ovo kad je Franjo govorio o povijesti umjetne inteligencije, Ivan je
inače doktorirao 1998. godine iz područja umjetne inteligencije, odnosno iz primjena umjetnih neuronskih mreža. Evo, dakle, to vrlo kratko. I sad će profesor Petrović izložiti svoj rad, odnosno svoje poglede usmjerene na umjetnu inteligenciju u autonomnim robotskim sustavima. Evo ga, ajde ti pronađi to. Ja sam ovdje još možda dužan reći, vidim da neki bilježe slikavaju, sve će prezentacije biti na web stranicama i Centra FERA, HGK i HACA. I još ponešto. Hvala. Dobar dan svima. Nazočnima i ovdje fizički i nazočnima preko MS Teamsa. Dakle, evo, zamoljen sam od profesora Perića da nešto kaže o umjetnoj inteligenciji i autonomnim robotskim sustavima. Inače, kao što vam već rekao, dakle, na FERU sam voditelj laboratorija za autonomne sustave i mobilnu robotiku, suvoditelj ovog centra izvrsnosti i inovacijskog centra Nikola Tesla, pa ću, dakle, uvodno ću nešto reći generalnim općim trendovima, a onda ću reći nešto što ove tri, dakle, ne institucije, dakle organizacije, što njima radimo na području umjetne inteligencije u robotskim sustavima. Naslov sami okrugli stol je o perspektivama umjetne inteligencije. Kad govorimo o perspektivama, dakle proći ćemo u neku budućnost, što nikad nije jednostavno, nije zahvalno i teško je pogoditi. Međutim, opće prihvaćena metoda zbiđanja budućnosti u smislu razvoja novih tehnologija je zasniva se na analizi megatrendova. Ovdje sam pobrojao neke megatrendove koji je za nas najznačajniji, od mobilnosti, ljudi i roba, do globalizacije koju smo svi izloženi unatoč ovoj korona krizi, ali globalizacija je neizbježna jer globalizacija i proizvodnje će biti sve veća. Zatim globalno zatopljenje, starenje stanovništva, urbanizacija, neurbanizacija. Dakle, digitalizacija, umreženost, svi smo, ćemo biti nekom digitalno, virtualnom svijetu umreženi, ali opet individualizacija mnogih procesa. Sve više ćemo postati, dakle, odlučivati sami o sebi. I na kraju, isto jedan novi trend, orijentacija zdravom načinu života. Svi ovi megatrendovi, dakle, ove podskupovi megatrendova, dakle, snažno će utjecati na razvoj robotike i automatizacije. Postoje nove zahtjeve. Dakle, općenito ti megatrendovi postavljaju nove zahtjeve, dakle, na tehnologije, predviđaju tržište za neke tehnologije koje su potrebne, dakle, i dakle, time potiču na neki način i razvoj određenih tehnologija. Kad govorimo o samoj robotici, poznata svjetska kuća za eto, ta predviđanja, McKinsey Global Institute je predvidio da bi do 2025. godine napredna robotika, tržište napredne robotike je moglo biti negdje red veličine preko bilijuna, 1 do 4, 5 bilijuna dolara godišnje, dok autonomna vozila je mogla preći od između 200 i 2 bilijuna, milijardi i 2 milijuna dolara godišnje. Naravno, to je teško, znate, dakle, sad su igre i 25, a 30, a zato je ovdje malo veći raspon. Sami svjetski ekonomski forum, onaj Davos koji se sad svake godine susreću, su robotiku sljedeće generacije i autonomna vozila redovito svrstavaju u 10 nadolazećih tehnologija. Slično je sa umjetnom inteligencijom. Isti taj institut predviđa, 2025. godine tržište će biti, ovdje bilijuna, pardon, ne trilijuna, sam stavio, znači, 5 do 6, kad se engleskog prijevod, 5 do 6 milijardi, bilijuna dolara godišnje, kad bi zbrojio sve ono što je profesor Ribarić spomenuo, u principu i došli na taj vrijednost, u principu dominantno za automatizaciju rada zasnovanog na znanju. Isto tako, on redovito uključuje umjetnu inteligenciju i 10 nadolazećih tehnologija, a najčešće kao dio rješenja problema računalnog vida koji je zahtjevan za mnoge, vrlo važno za mnoge primjene, robotike, dizajna složnih sustava odlučivanja općenito
evo što ste već čuli razne sustave. Dajem slajd, ovo ste vjerojatno ovako nešto, te četiri industrijske revolucije, mislim da mnogi znaju, dakle neću govoriti, mnogi ste vidjeli stotine puta na raznim prezentacijama, ali se svrnuti samo na ovu treću industrijsku revoluciju, zapravo to su početci robotike. Dakle, automatizirana proizvodnja zasnovana na robotima, koja je zapravo zaslužena, danas imamo ovakve automobile. Dakle, zadnjih 40-50 godina je ta proizvodnja, pogotovo proizvodnja šasije automobila, praktički gotovo potpuno robotizirana. Tu su negdje početci robotike, a današnja je četvrta industrijska revolucija zasnivana na kibernetsko-fizikalnim sustavima koji zapravo integriraju sve, dakle, računalstvo, computation, dakle, control, communications, preko komunikacijskih informacijskih sustava. Dakle, sve zajedno povezuju virtualni i fizički svijet. I onda puno raznih tehnologija se integrira, neke smo ovdje čuli, pa to možda na kraju se opet osobno. O razvoju robotike, kad govorimo, sad smo spomenuli da je početak treća industrijska revolucija, zapravo robotika je bila taj breakthrough, kako se to kaže obično, koji je učinio, startao tu treću revoluciju, potpuna automatizacija mnogih proizvodnji. To su bili roboti, evo, postavljam malo video. Dakle, vidite, ovo je, mislim, Kia, tvornica Kia. Dajde, to su stotine robota, na takvoj liniji Audi A6 sam bio, dosta godina, 2000 robota radi, ali to je čudo vidjeti. Međutim, ti roboti nemaju računalni vid, nemaju nikakvi osjećaj u prostoru kojem rade. Oni su preprogramirani roboti. Dakle, to je ono hardcore programiranje, redak po redak. I oni se nalaze iza ograda, ljudi ne mogu tamo ući. Da bi ušli, sve se mora zaustaviti. Da bi čovjek popravio bilo koje od ovih robota, neko u slučaju kvara, svi ti roboti se moraju zaustaviti. To je, međutim, početku su ti roboti, jer ti su roboti glomazni, opasni za ljude. Dakle, da ljudi, komunikacija, interakcija robota i ljudi nije bila moguća. Pardon. Ok. Međutim, razvojem, tako znam, kažemo, mainstream IT evolucija, IT tehnologija, od minijaturizacije. Mi se ovdje malo stariji sjećamo onih globalnih računala, ovako je sobi jedno računalo koje je moglo računati neke skup operacija, a danas jedno, u mobitelu imamo više računalne snage nego Apollo 11 koji leti na mjesec. Dakle, prvo je krenulo s minijaturizacijom, pa onda smo dobili ta računala koja se mogla biti u nekom reku, da kažem, uz robota. Pa onda razvoj, naravno, drugih tehnologija, prije svega senzora i tehnologije upravljanja, došli smo do nove generacije robota koja je već počela s primjenom, to su roboti koji, tako zvani koboti, roboti koji surađuju s ljudima i koji su prikladni već za SMI-ove. Ovo sam izvodio video gdje jednostavno kupite robota, montirate ga, premislite ga za drugi stol ili svoj drugi pogon ili drugo mjesto, možete ga za pola sata konfigurirati i montirati i on će za vas raditi neki posao. I pri tome je on inherentno siguran. Dakle, oni prvi roboti su kao u kavezu u zoološkom vrtu, kao u životinjem kavezu, oni su u kavezu. Sad roboti dolaze bliže k ljudima i to je već počelo, to se već događa. Ti roboti, dakle, vide prostor oko sebe, svjesni su, prostor oko sebe do određene mjere, s druge strane, oni su reagiraju na dodir, na silu, to zove compliant roboti. I oni su, dakle, sigurni za čovjeka, prolaze neke sigurnosne standarde. Gdje je današnje još uvijek ograničenje? Ti roboti, da bili učinkoviti, oni moraju biti brži. Oni su spori kad su blizu ljudi, jer još uvijek se spori i nije dovoljna produktivnost. Međutim, ta tehnologija dalje razvija, dakle, i osobno su bili nekim takvim projektima, naravno, prijavama projekata koje čekamo rezultate, nadamo se, tako da neću sad tu detalje. Ok. Treća, da kažem ovdje, faza robotske revolucije je mobilnost. Dakle, opet je došlo da smo, prvo smo u ovoj ovdje drugoj fazi, imali smo pasivnu mobilnost. Već imamo laptope u toj fazi, laptope na raspolaganju i neke notebooke i onda možemo uzeti neki mali robot onakav i laptop i prenijeti negdje i treba nešto raditi za nas.
neko bušenje kipljeve posao. Vidim, stvarna mobilnost, opet ću pustiti video kolega s kojima surađujemo, kar su, ali oni me bolje, naravno, više novca nego mi da mogu kupiti fizičke. Evo, robot koji ima i mobilno, i dakle ima i robotske ruke i mobilnost i može surađivati s ljudima. Evo, recimo ovdje je robot zajedno s čovjekom skida, s druge strane čovjek koji se ne vidio na video, ali sam malo preskačao na video, gdje će on skinuti sad zajedno ovu ploču. Dakle, ti roboti imaju mogućnost i transporta, premještanja dakle, stvari robe iz jednog prostora u drugi. To će promijeniti drastično proizvodnju. Današnja proizvodnja je u biti, proizvodi dolaze robot i robot obrađuje. U budućnosti da će roboti ići prema proizvodu, kao što ljudi imaju mobilnost, nama mobilnost nije neki big deal. Međutim, za napraviti robote mobilnima je jako, to je, već govorio, autonomna vožnja također, tako isto tako u proizvodnji. Naravno, treba ovdje biti svjestan, dakle danas možete naći puno mobilnih robota, to je čime se ja bavim, vidjeti da rade. Međutim, ovi još uvijek su oni, nisu sigurni, nemaju taj safety koji može biti certificiran. Nisu sigurni za ljude, pa i obično imaju zasebne rute kada idu, ali oni imaju, dakle, ili neka upozorenja daju, dakle, da bi oni surađivali s ljudima, oni moraju biti toliko sigurni i toliki, u svom gibanju toliko prirodni, da ljudi koji su oko robota uopće ne osjećaju te robote kao nešto giba. A taj robot može biti težak tonu, ali ljudi se moraju naviknuti. Dakle, osjećaj na to, a to je, dakle, mora biti sigurnost, jako visoki stupanj sigurnosti i prirodnosti ponašanja. I to je, vidite, još uvijek sporo, međutim, tu je veliki izazovi. Okay. I to je negdje već 10 godina bi mogli imati takve prve robote, kažem opet, danas ih imamo, ali prve robote koje će imati certificiranu sigurnost, koji će biti mobilni i manipulativni, moći raditi sve te poslove. Okay. Negdje za 20-30 godina možemo očekivati kognitivne robote. Mnogi se danas bave kognitivnom robotikom, kad istraživački, uvijek istraživanje ide 20-30 godina naprijed. Istraživački vi možete naći danas puno projekata koji imaju u sebi kognitiv. Dakle, oni moraju biti kognitivni, imaju sposobnost percepcije prostora i također moraju biti sigurni. Dakle, to je nova paradigma, u smislu, prije svega u smislu programiranja tih robota. Što manje ovoga programiranja, a što više da roboti uče iz našeg ponašanja svog korisnika, svog vlasnika i suradnika, ovisi čovjeka. Dakle, uče to ponašanje, uče navike i sami kroz vrijeme imaju sposobnost razumijevanja nekog rasuđivanja. Dakle, to je neka generacija koja se očekuje tamo negdje 2025. 30. 40. godine. I kasnije. Međutim, ove sve faze robota nisu nevremenski potpuno disjunktne. Dakle, roboti ovi za koje ste vidjeli prvi video, koji rade u tvornicama automobila, oni neće nestati. Jer tamo bi bilo preskupo imati 1000 robota koji će imati kamere na sebi, jednostavno, i bilo bi presporo. Oni će ostati program dalje od takvih. Međutim, ovdje više govorimo o promjeni paradigme. Dakle, otprilike, površina ispod ovih ovdje grafova, otprilike govori o povećanju tržišta. Kako će otprilike dvostruko, svaka nova generacija robota bi trebala kroz neko vrijeme udvostručiti tržište robotike. To je neka očekivanja. Dakle, više u tome, dakle, ovo nije potpuno vremenski da će biti izdvojeno, ali nova paradigma u robotici, dakle, ovdje, sam rekao, ovdje suradni roboti sa ljudima, koji ne zamijenjuju ljude, već surađuju s ljudima. Ovi roboti, mobilnost, i treće, ali sigurna mobilnost, opet sposobnost suradnje ovih mora biti, i zadnja, recimo ovdje zadnja, sljedećih 40-50 godina, roboti koji će biti, dakle, imati sposobnost rasuđivanja i donošenja samostalnih odluka. To sam već spomenuo, dakle, ove, kako IT utječe na to, od, dakle, minijaturizacije, mobilnosti, sve prisutnosti, danas senzori su sve minijaturni, manji, dakle, imamo, onda će ti senzori biti umreženi u internetu stvari, i roboti kao dio takvih sustava pametnih prostora, bili oni gradove i zgrade,
donijeti novu vrijednost. Dakle, sve te tehnologije zajedno će stvarati novu vrijednost. Kad govorimo o raznim primjenu umjetne inteligencije u robotici, dakle, razvoj ovim, dakle, kako se više prema ovim kognitivnim robotima, tako će primjena umjetne inteligencije sve biti veća. U ovoj prvoj generaciji praktički uopće nije bilo nikakve inteligencije, robote su, rekao sam, samo programirani strojevi. U više od 3 stupnja slobode gibanja, onda ih nazivamo robotima. Kad govorim o ove 4 robotske revolucije, onda moram reći da se oni ne odnose samo na robotku, već se odnose i na sve pametne strojeve i automatizaciju, novu automatizaciju, mnogi procese koji danas nisu automatizirani, zajedno sa umjetnom inteligencijom. Dakle, ove faze daju holistički pogled na sljedećih 50 godina razvoja automatizacije, digitalizacije i virtualizacije. Okay. Možda neko od ovih megatrendova važno možda spomenuti u toj budućnosti. Zašto je ovo važno, ovakva robotika, razvoj robotike? S jedne strane nam broj stanovništva na našoj planeti raste. Negdje 2025. bi trebali probiti 8 milijardi, doći do 8 milijardi ljudi, a 2060. se procjenjuje na 10 milijardi ljudi. Dakle, trebaju sve veći proizvodni kapaciteti. S druge strane, sve stanovništvo postaje sve starije, da će se dulje živjeti ljudi, a da možda nisu radno sposobni. I onda nam treba sve bolje, više razna automatizacija. Kad govorimo samo o Europi, koja vjerojatno neće rasti tako populaciji, osim velikim imigracijama, 2060. je procjena da će nas nedostati 40 milijuna radno sposobnih u Europi. To je dakle ogroman broj. I onda nam je uz proizvodnju kapacitete proizvodne vrlo važno imati logističke proizvode. Dakle, dobava tih svih proizvoda novih proizvedenih do potrošača. Tržište logistike, mislim da je Sven bio spomenuo, neko spomenuo i logistiku. Tržište logistike je danas preko bilijun eura i raste svake godine 2-3%. Dakle, to je ogromno tržište, jer širit će se sva područja djelovanja. I onda tu bez automatizacije, bez robotizacije, znači i naravno umjetne inteligencije, svih ovih tehnologija koje su umrežene, jako je teško očekivati održanje razne kvalitete života u promijenjenim okolnostima. Sad kad govorimo o primjeni umjetne inteligencije i robotike, onda evo, to sam nazvao konvergencija umjetne inteligencije i robotike. Dakle, već sam rekao, ti roboti budućnosti, koji će biti kognitivni roboti, moći će potpuno autonomno izvršavati složne zadatke u nestrukturiranim dinamičkim okruženjima. Dakle, okruženja koja nisu prilagođavana robotima, s druge strane dinamički, znači u tim okruženjima borave ljudi, druga bića, drugi strojevi, dakle, postoje promijenjena u tom prostoru. I ti roboti će biti sposobni imati slobodnu, prirodnu, ali još uvijek, ali sigurnu, zajamčenu sigurnu suradnju s ljudima. Dakle, da mora osigurati da robot nikad ne ozlijedi namjerno čovjeka. Za ovo, prvo iz ove dvije stvari, potrebno je takozvana umjetna sofisticirana inteligencija. Naravno, za to je potrebna umjetna inteligencija. Sad kad se kreirao Horizon Europe, novi program, bila je ideja da se umjesto robotike uvede pojam fizička umjetna inteligencija. I to je dugo kružio u zajednici robotičara Europe, taj termin da se to u tom da se pokaže da je roboti budućnosti, roboti sa umjetnom inteligencijom, onda se shvatilo da je percepcija javnosti mogla biti vrlo odmah terminatori, tak neki inteligentni, koji će biti negativna, da mogu biti negativna percepcija javnosti, pa se odustalo od toga, ali to je u principu to. Glavne primjene umjetne inteligencije u roboti su kontinuirano učenje robota raznim vještinama, koje imaju ljudi i druga bića. Da robot razumije kontekst i okruženje. Dakle, robot može znati danas gdje se nalazi, ali ne razumije gdje se nalazi, što, ne razumije što je oko njega. Također ima sposobnost, da bih rekao, rasuđivanja, optimizacije i planiranja donošenja odluka. Vlasti. A koji su tu izazovi? Učenje robota zahtijeva velike količine podataka. Tako da ove velike korporacije kao Google i takve imaju stotine robota u nekim halama koje vrte beskonačno
puta se obavljaju neke operacije, recimo uzimaju predmet obitelj, da bi skupili podatke i učili. Dakle, učenje zahtjeva ogromne količine podataka, što je jako teško skupiti u fizičkom svijetu, i zahtjeva veliku računalsku snagu. Kad govorimo o velikoj količini podataka, zato je danas vrlo važan transfer learning, dakle simulacije, da radite simulacijske modele koji su jako vjerni i onda u simulacijskim modelima učite, skupljate podatke, ubacite sve moguće nesigurnosti koje se može sjetiti da, i onda učite na tim umjetnim podacima. Jer sad skupljati podatke na stvarnim strojima, to je jako teško. To je meni bio jedan problem kad sam 2000. godina se bavio reinforcement learningom, dakle jednom metodom strojeg učenja, sam na neki način odustavio, nisam mogao doći do takve skupova, nisam imao alata za to. Velika računska snaga, to su veliki high performance computing, veliki centri oblaku računanja, opet još uvijek su velika potrošnja energije danas tu. Dakle, to su centri koji postoje, koji Hrvatska evo razvija za sad na srcu, ali nije jednostavno, to je zahtjevno i financijski i energetski. Nadalje, modeli umjetne inteligencije, današnji modeli umjetne inteligencije su crne kutije. Uglavnom, vi ne znate zašto je neka neuronska mreža, duboka neuronska mreža naučila nešto, donijela neku odluku, ne možete jamčiti reproducibilnost. Da će se u istoj situaciji robot ponovno ponašati na isti način, da će biti ista odluka. Što može biti jako ograničavajući faktor, jer ovdje govorimo o fizičkoj akciji koja može ozlijediti čovjeka. Dakle, safety je vrlo važan. I pouzdanosti takve odluka. Rizik je od donošenja krive odluke. Dakle, moramo biti jako sigurni, mora se jamčiti donošenje odluke, ispravne odluke. Dakle, potrebno je takozvani pouzdan, to je na engleskom trustworthy AI, pouzdana AI, koja će biti, te modele moramo neki način moći objasniti, takozvani opet, dakle, objasniti i razumjeti, jer će roboti raditi u simbiozi s ljudima. Dakle, to su danas istraživanja koje istraživački zadaci za akademsku zajednicu. Nemamo mi kapaciteta još ovdje, uglavnom danas mnogi koriste postojeće modele neuronske mreže, primjenjuju za ovu primjenu, za onu primjenu, za onu primjenu. Međutim, ove buduće neuronske mreže, koje nećemo imati modele koje će biti crne kutije, su jedan istraživački izazov, da bi nekako stvorio, jako je teško, što je rekao profesor Ribarić, koliko uposleni, kako raste tržište ljudi, nama sa ovim plaćama u akademiji je ista stvar, čime se god baviš, ima 6000 i nešto kuna doktorantsku plaću, nego zadržati, kad on u startu ima 3 puta veću plaću. U ovom času tražim 6-7 doktoranada, 10 najbolji mi je odbilo. Ne da ne, jednostavno, kad dobiju 3 puta veću plaću u startu, idu 3 puta, ne 30%. Dakle, to je problem ne samo Hrvatske, što je Europa, Amerika, to je, zašto Europa zaostaje upravo zbog tih stvari? Što još uvijek imamo sve linarno i socijalizam u glavama. Dakle, ne razmišljamo jednostavno da ako želimo raditi nešto, da moramo uložiti ljude. Ne može čovjek očekivati 6000 kuna da neko nam radi vrhunski posao. Evo, da bi nekako, bar lokalno pomogao tome, evo, prijavio sam i dobio RHR projekt, Horizon projekt, 2,5 milijuna eura, nadam se, i upravo sa ovim ovdje, da pokušam naći nekaj svijeta, korona me samo zustavila, koji bi došao ovdje, formio grupu da mi pomogne u mom laboratoriju raditi na toj primjeni te pouzdane umjetne inteligencije budućnosti za robotiku. Da pokrenemo ovdje neko jezgro stvorimo. Koliko sam imao potrošio vremena, zaborio sam što opet zaključiti. Koliko još imam vremena? 5 minuta, znam. Mislim da smo skratio više nego njih. Opet sam uključio što opet. Dobro. Ok. Evo, u mojoj laboratoriji se sastoji 15 ljudi. Imamo razne opreme, što se tiče na razne Hrvatske jako dobro i zato nas kratko što radimo, imamo ovaj koncept, istraživački koncept koji radimo, dakle naše su tri glavne domene, jedno je upravo percepcija, interpretacija prostora, da robot percipira prostor s raznim senzorima oko sebe i da ga interpretira. Onda, na temelju toga, lokalizira se u tom prostoru, izgrađuje kartu, modelira taj prostor, simultano, zato dodajemo SLAM, Simultaneous Localization Mapping. I treća cjelina je donošenje odluka i planiranje misije, planiranje upravljanja, gibanja robota. I naravno, sve to u interakciji sa ljudima. Ovdje sam stavio razne slike, možete neke prepoznati od Končarevog tramvaja, od Zagrebačkog tramvaja, jer želimo napraviti projektom jednim, napraviti sustav pomoći vozača tramvaja, nadamo se u budućnosti autonomni tramvaj.
Rimcem, surađujemo s Rimcem, isto tako na njegov, želimo lokalizirati pomoć stereo kamera, dakle, njegov voz na 400 km na sat, bez GPS-a, i to na trkačoj stazi gdje je puno funkcionalnije. Radimo s dokingom na autonomiji njihovih vozila za razminiranje i razne druge opasne zone. Onda sve ne spomenuo projekt SafeLog, rad u skladištu, gdje čovjeka smo opremili sa senzorima, kamerama, na kamere, radio, uređaja i komunikacija da lokaliziramo čovjeka u skladištu. Zamislite veliko skladište sa 1000 robota. I ako bi svaki robot imao na sebi sve senzore, to bi bilo užasno skupo i ekonomski neisplativo. I sada kvar jednog robota, znači čovjek mora doći tamo popraviti ga, sve se mora zaustaviti. Dakle, smo mi stavili, radimo sigurnosni prsluk, kao onaj za cestu, ali su u njega ugrađeni određeni senzori, kamere, i da čovjek, pratimo gdje se čovjek nalazi u tom prostoru i može ući, svi roboti rade dalje. I on popravi taj robot ili nešto obavi drugo u prostoru. To je kroskorazan projekt. Evo, upravo smo krenuli s projektom, ili krećemo s projektom uskoro sa RASKOM za davanje funkcije pomoći vozaču na onaj čišćenje cesta. I tako imamo još, da sad dalje ne spominjem što je budućnost, još sa projektima. Dakle, ove tehnologije primjenjujemo na raznim. Govorimo sa stajališta percepcije, primjenjujemo razne senzore. Kamera je uvijek važna, najvažniji senzor, a primjenjujemo od lasera do raznog oblika kamera, čak i mikrofone i tako dalje. Raskoristimo tehnologiju s obzirom da ovdje, evo ovdje recimo tramvaj, samo možete vidjeti gore ovaj video, ovo je na Savskom mostu, senzor na tramvaju, kako tramvaj prati sve pješake okolo što s njima događa, može vozaču reći sad je opasno, zaustavi i tako dalje. Ovdje smo na Vukovarskoj cesti, isto je kamera radar, dvije kamere stereo vision radar, pratimo automobile, promet se prati i može se nešto dalje. Ovdje je naš algoritam vizualne odometrija, to je vlastito gibanje robota kroz prostor i onda lokalizacija njegova dalje, korekcija toga, bez ikvih drugih, ničega drugog osim praćenja prirodne scene iz kamera. Ovo automobil u Cars Row, na njihovom skupu koji su objavili, već smo 3 godine prvi na tom skupu, ima preko 100 algoritama iz svijeta, naš algoritam je prvi. I upravo je taj algoritam donio sada da Rimac se interesira za ovo, da pokušamo preko njega to implementirati kod njih. Ovdje kad više robota, recimo izgrađuje kartu, više auta, kad se sretnu, ako svaki gradi kartu lokalno, kad sretnu, mogu zajedno stvoriti globalnu kartu, recimo grada, konzistentnu. Nećemo da vrijeme. Ovo je mala tramvaj Savska i Trg. Isto tako što se vidi ovdje brzina tramvaja, vidite ovdje tramvaj ide 15 na sat. Ovo je stvarno mjerenje plava, ono što naš sustav vidi iz kamera. To smo testirali sve na tramvajima, nije lako dobiti, zato 2 godine trebalo da dobijemo dozvolu da možemo to voziti, to je baš problem. A da ne pričam kako konkurencija, ovo ćemo preskočiti da ušteda vremena. Ima još interesantnije video, ali preskočit ćemo. Dobro, kratko još o, imam još 3 minute, ali ne. Ako se mogu ja zustaviti odmah ako treba. Ok, istraživačka jedinica CROSS, dakle ovaj znanstveni centar izvrsnosti, koji njegov dio je, Svenov dio je data science, moje kooperativne sustavi, to zajedno radimo. Upravo ove tehnologije, robotika, umjetna inteligencija, pominjane već internet stvari, onda digitalne simulacije, stvari digitalnih tvinova za ove učenje kroz simulacije, sve druge poznate tehnologije, 3D printing i tako dalje, potrebne zajedno da dobijemo tu industriju 4.0. Njihova sinergija i simbioza stvara to, a s tim u vezi ovaj crveni krug u sredini govori o vještinama koje bi naši studenti, učenici i studenti trebali stjecati kroz to vrijeme, da bi bili sposobni raditi u novom svijetu. Zajedno da bi došli do toga društva 4.0, uvjetno rečeno. Dakle, mi kad govorimo o našem školskom programu, onda bi trebalo početi od ovoga, kad govorimo o obrazovnoj reformi. Koje su to vještine koje nam trebaju? Tu su i socijalne vještine, i naravno tu jako, mislim da je spominje, i etika je vrlo važna stvar, moral kako god, društvena etika je vrlo važna stvar. Ali sad, u vremena, nećemo dalje. Dakle, mi smo upravo oformili, gledajući ovo internet, odnosno industrija 4.0, što treba, tako smo formili istraživačke skupine, od robotike, kognitivnog vida do
ovih internetnih stvari, recimo taj domena uvjetno rečeno do naprednih strategija upravljanja i optimiranja. To nam je bio cilj i tu radimo vrhunska istraživanja, trudimo se raditi, ima nas 38 profesora i otprilike sad 40-ak doktoranda izravno zaposleni na projektu. Još spomenuti kratko inovacijski centar Nikola Tesla. Želimo s jedne strane raditi vrhunsku znanost. S druge strane, u Hrvatskoj nažalost ne postoji inovacijski ekosustav. Nažalost. To je tražno. Da ne postoji, da ono što mi napravimo u znanstvenom istraživanju, da čim prije ugleda svjetlo u primjeni, barem djeluje to. A to je ključ napretka društva i to govori zašto smo gdje jesmo. Pa smo, mi bar u ovom našem uskom segmentu se trudimo, pa smo oformili, mislim 2016. godine, Croatian Robotics Digital Innovation Hub. Dakle, da ga sad ne prevodim, u sklopu našeg inovacijskog centra Nikola Tesla. 2016. godine smo uspjeli dobiti jedan međunarodni projekt $50,000 za izradu poslovnog plana u okviru jednog projekta HORSE, Horizon projekta HORSE. I na temelju tog poslovnog plana smo krenuli. Već smo bili predstavljali ga odnijedje vani i danas je taj Krovo Hub naš dio mreže I4MSI, to je ICT za Manufacturing Systems i AI dihova Europe, mreže AI dihova Europe. U ovom prvom je 37 dihova, razne Europe, u drugom 28 dihova širom svim državama Europe. 2019. smo bili u 9. mjesecu dihov domant na razne Europe. Tako da se nešto događa što prokušavali smo naše državne ministarstvo znanosti i gospodarstva, to su kao Kosovo i Srbija, ne prepoznaju ništa, međusobni odnos. Ok. U ovom času provodimo tri projekta, imamo i projekata, prijavamo tri projekta, mislim nisam zbrojao vrijednost, ali mislim da su oko 700.000 eura zajedno, sve sto Horizon projekti. Ne možemo dobiti kune jedne nacionalne financiranje. Tri projekta, prvi projekt koji je krenuo sa VTT finskim koordinatorom, gdje smo ICENT, odnosno Krovo Hub, kao dio ICENT-a prepoznao kao jedan od 6 centara kompetencija za robotiku. Uspjeli smo uključiti Muraplast, jednu firmu u kojoj radimo proof of concept rješenje, to je Muraplast kod ribe, uspjeli smo naći hrvatsku firmu. Platforma s kojoj mi sudjelujemo, to je FireWire platforma koju razvijamo za povezivanje robota, je kasnije preuzeta drugi projekt, DIH kvadrat, mreža tih DIH-ova za proizvodnju. I treći projekt koji će jučer ga je potpisao naš ravnatelj instituta, nedjelje ga je potpisao, počne 10. mjesecu i dalje tu platformu razrađujemo. Vidite, to je robotkom inteligencija, dakle to je DIH za robotkom inteligenciju. Okay. Arhitektura je zapravo što mi razvijamo u tom konzorciju, taj middleware, Fiverr, koji povezuje razne, od raznih strojeva u proizvodnji, do razne upravljanja pozicije, razne menadžmenta čitave proizvodnog sustava. To su naravno svi senzori u prostoru, na robotima, bilo gdje. I vidimo, imamo naravno onda skupljamo podatke, donose odluke umjetne inteligencije na vrhu, donose odluke o proizvodnji. I to dalje proširuje se na ovome isto projektu sljedećem. Ovo je primjenski dio sadašnjih tehnologija umjetnih mreža, umjetne inteligencije. U okviru projekta L4MS imali smo dva natječaja za proof of concept eksperimente i jedan u okviru DIH kvadrat. Svaki je 250 eura na godinu dana. Toliko smo uložili truda, prezentirali iz Hrvatske, se prijavila jedna firma, nažalost projekt nije prošao, da ne možemo naći hrvatske male proizvodne firme. Ako pogledate, ovo je sve upravo namijenjeno za SME-eve, male srednje firme. Zašto? Jer one ne mogu uložiti velike novce kao one velike automobilske kuće proizvodnju. Ali mogu jako puno pomoći i to se trudimo. Još jedan natječaj, nadam se da će se neko javiti. Konačno iz Hrvatske imamo firmu. Mi mentoriramo, 6 firme smo mentorirali do sada, iz Grčke, Francuske, Španjolske i Portugala. Iz Hrvatske, nažalost, ne. To je tuga, trudimo se, ali nažalost Hrvatskoj nema proizvodnje. Nema firmi koje rade proizvodnju. I nema ni vrlo mali broj tehnoloških firmi. Dobiju gratis novce, 250 eura, mi možemo mentoriramo i prijavi projekta i sve. Evo, kroz ICENT i Krovo Hub, ali to je, ja sam sad možda negativno završio, ali se trudimo lokalno da nešto napravimo, ali nije jednostavno jer društvo još uvijek nije organizirano.
Hvala lijepa. Ispričavam se, ne znam koliko sam provio vremena, ispričavam se svaku minutu. Hvala lijepa profesoru Petroviću. Dobili ste, ja mislim, obilje informacija. Uistinu, ali nije sve uključio. Još je tu projekata koji zapravo se provode kroz inovacijski centar Nikola Tesla, odnosno kroz Krobo Hub. Konkretno kroz Krobo Hub je i projekt pod nazivom Endors, isto primjena robotike, a samo aktualne, ali svejedno. Dakle, to je jedan projekt koji je de facto služi za robotizaciju u proizvodnim procesima, za razvijanje, odnosno za zamjenu ljudi u procesima proizvodnje nekih dijelova u avionskoj industriji. Ja mislim da će biti dosta pitanja na kraju svih ovih prezentacija koje se odnose na rekao bih, globalni kontekst razvoja robotike u svijetu i na našu hrvatsku zbilju. Do prije 3 godine po prilici u Hrvatskoj je bila aktivno u proizvodnim radnim procesima negdje oko 260 robota. E sad, naravno, kad bi se to usporedilo sa drugim, pa čak ne razvijenim, nego srednje razvijenim državama, onda bi došli do nekih konstatacija koje bi bile dosta deprimirajuće. Dakle, ovo što je govorio profesor Petrović, ima tu dosta futurizma, naravno, ali isto tako ima dosta i realiteta. Na nama je da pokušamo, evo ja neću govoriti u ovom stilu kao profesor Petrović, ali bi se mogao nadovezati. Definitivno nemamo inovacijski ekosustav u Hrvatskoj, a mi bismo htjeli i mi bismo željeli, mi možemo. Dakle, i ova ovdje grupa ljudi koji danas izlažu i mnogi drugi koji ovdje nisu prisutni. Dakle, inovacijski centar Nikola Tesla se od 2016. godine nalazi na listi strateških projekata Republike Hrvatske da se izgradi sa sredstvima nekih 50 milijuna eura, dakle to su europska sredstva, i mi nikako tada da na zelenu granu dođemo. Ja se iskreno nadam da će neka sadašnja nova vlada, buduća vlada, imati ispravan pogled, ispravne namjere i isto tako ispravno nastojanje da se nešto napravi. A možemo napraviti puno više nego što u ovoj situaciji radimo. Trebamo, dakle, političku podršku. Ovo nije nikakav apel, ovdje nema ni jednog ministra. Ja bi ovih ovdje 5-6 ljudi koji su prezentirali, koji će prezentirati, najmanje nekoliko od njih nominirao za ministra hrvatske nove vlade, i posle sigurno bi to bilo puno bolje nego sa ovim dosadašnjim, bez obzira kakva je provenijencija. Ovdje ću stati, točka, ne smijem dalje. Hvala lijepa. Sada ću najaviti profesora Nevena Vrčeka. Neven je redoviti profesor u trajnom zvanju. Nije na FER-u, nego na Fakultetu organizacije informatike Sveučilišta u Zagrebu. Ali je zato diplomirao, magistrirao i doktorirao na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Znanstveni interes profesora Vrčeka odnosi se na modernu organizaciju poduzeća i primjenu informacijskih i komunikacijskih tehnologija u poslovanju. Autor je većeg broja znanstvenih i stručnih radova, ima ovdje poširoka biografija, neću to ne čitati. Sudjelovao i vodio više projekata financiranih iz domaćih i EU projekata. Glavni je urednik znanstvenog časopisa Journal of Information and Organization Sciences, dakle jedan respektabilan časopis. Evo, ja ne bih više dalje. Prepuštam riječ profesoru Vrčeku. Tema njegovog predavanja je primjena umjetne inteligencije u javnoj upravi.
Ne vidim nikoga da je iz javne uprave, a možda nas neko prati preko... Ne, ne. Damire, ja te ne doživljavam kao javnu upravu, ja te doživljavam kao časnog rektora sveučilišta u Zagrebu. Ok, ajde ovako da se dogovorimo, neka Neven izloži svoje, pa onda ćeš dobiti 2 minute dosta. E, hvala. Mi 20 rektor 2. Dobro. Hvala profesoru Perić na predstavljanju i pozdrav svima vama u publici. Da, mi smo svi ovdje manje više perovci koji prezentiramo, a i rektor je isto. Da, da. Znači, profesor Perić je zamolio da ja obradim ovu temu primjenu umjetne inteligencije u javnoj upravi i ja nisam usko specijaliziran na umjetnu inteligenciju, ali jesam na primjene informacijske tehnologije u organizacijama i sa time se praktično bavim cijeli život. I kroz prvih par nekoliko slajdova bih pokušao omogućiti i stvoriti uvid na to koliko zapravo informacijske tehnologije mijenjaju svijet oko nas. Ono što možemo vidjeti da se to događa brzo, da se mijenja način života, djelovanje organizacija u poslovnom sektoru i naravno javne uprave. Ova slika je simbolička. Ona je zgodna kao obrazac za razmišljanje. Znači, s jedne strane imamo tu informacijsku tehnologiju, imamo ono što zovemo gospodarstvo ili poslovni sektor i javnu upravu. Bitno je uočiti tu interakciju. Znači, s jedne strane uprava generira zakonsku regulativu i ekosustav za poslovni sektor. Poslovni sektor primjenjuje tehnologije, a tehnologija se brzo mijenja. I u toj interakciji je zapravo prostor u kojem mi živimo, u kojem djeluju i poslovne organizacije i javna uprava. I to je nešto što je dobro za uočiti jer nema izoliranog sustava. Znači, ako se samo, ja ću pokušati u vrlo kratkom presjeku proći kroz ove dvije osi, znači tehnološko i poslovanje, i onda se naravno posvetiti ovome što sam s profesorom Perićem dogovorio, dakle upravu. Što se tiče, dakle, tehnološke osi, mi svi živimo u svijetu u kojem svjedočimo o tome da se tehnologija brzo mijenja. Ovo nije inače reklama za tvrtku Gartner, ali mi imamo različite, znači, projekcije razvoja tehnologija. Recimo, Gartner svake godine izdaje taj famozni svoj hype cycle, gdje oni predviđaju nadolazeće tehnologije. I ovdje možemo vidjeti, recimo, ovo je hype cycle, znači za 2019. Koje bi bile tehnologije od kojih se očekuje utjecaj u sljedećih nekoliko godina. I taj uvid je zapravo dosta bitan. Znači, mi nemamo, dakle, kristalnu kuglu, ali trend tehnologija ipak možemo ovoga na određen način predvidjeti. S druge strane, moramo biti svjesni još jedne činjenice. Kad se tehnologija primijeni u organizaciji, ona nije toliko brzo promjenjiva. Znači, nama je prosječan vijek životni ciklus, recimo, informacijskog sustava, kad govorimo o nekih 15 do 20 godina. Znači, imamo jednu dihotomiju gdje zapravo imamo brzu tehnološku promjenu i onda ulazimo s njom u organizaciju i onda ona unutra ipak određeno vrijeme traje. Znači, taj fluks promjene je, jedanput kad bude primijenjen, nije toliko brz. U poslovnom sektoru dinamika se prati, već smo sad imali malo prije spomenute industrijske revolucije. Tehnologija naravno utječe na te takozvane gospodarske cikluse, ovo su takozvani kontracikličke
ciklusi gdje je on zapravo pokazivao kako se zapravo pokazuje i vidi se utjecaj tehnoloških promjena na gospodarske cikluse. I to ću preskočiti, odnosno neću detaljno elaborirati, osim što za informacijsku tehnologiju smo recimo bili dosta dugo suočeni sa takozvanim paradoksom produktivnosti, koje je bilo, imali ste onu čudnu rečenicu you can see IT everywhere except in productivity. Što je zapravo značilo da je postoje određen zastoj od znači samog tehnološkog razvoja naspram činjenice da informacijska tehnologija suštinski doprinosi učinku organizacija. Međutim, to je danas daleko od istine, danas je ona duboko primijenjena i cijelo društvo se zapravo oslanja na tehnologiju. Javna uprava, to bi bila ona treća os. Znači, javna uprava je utemeljena na nekim načelima. Na najvišoj razini ta su načela vrlo, ja bih rekao, plemenita. Znači, ovdje imate recimo povelje Europske unije, Ujedinjenih naroda, Ustav Republike Hrvatske. Dakle, to bi bila temeljna načela na kojima mi zapravo baziramo djelovanje javne uprave. I misao sa kojom bi trebalo zapravo, posebice kad govorim o umjetnoj inteligenciji, znači nikakva primjena tehnologije ne bi smjela narušiti temeljne postulate na kojima smo uspostavili suvremene demokratske režime. Naravno, ja mislim da ovo zaslužuje bar određeno razmišljanje, jer tehnologija je u stanju narušiti neke demokratske postulate koji prije intenzivne primjene nisu bili toliko. Zadnje što smo bili, s čime smo bili suočeni, sasvim sigurno je GDPR regulativa, koja recimo prije intenzivne primjene informacijske tehnologije nije jednostavno bila aktualna, jer nisu postojale tolike mogućnosti analize osobnih podataka. S druge strane, kako mi građani doživljavamo tu javnu upravu? Pa prije svega preko javnih usluga. Znači, javna uprava je vrlo kompleksan sustav, da se razumijemo. Ali za nas kao građani su tu prije svega bitne usluge koje dobivamo od te javne uprave. One su vrlo heterogene. Nije sve ni uprava, nego imamo i širi pojam javni sektor, poput zdravstva koji je sad bio jako opterećen u ovoj zdravstvenoj krizi, pa obrazovni sustav. Dakle, sve to je u širem pojmu javni sektor, a javna uprava ide uži dio toga i ona pruža javne usluge prije svega vezane uz središnju i lokalnu upravu. I kad govorimo o primjeni umjetne inteligencije, ja bih tu onda pokušao odmah sada reći da ja prije svega govorim o primjeni tih naprednih sustava u pružanju javnih usluga. Dakle, to nije korištenje nekog Google Translate ili nečega što će ti pomoći recimo da prevedeš, nego kak zapravo oplemeniti stvarnu javnu uslugu koju građani dobivaju od te javne uprave. E sad, dobro je znati nešto o tradicionalnoj javnoj upravi. Ona ima dugo nasljeđe. Takozvana Max Weberovska birokracija je dobro poznata u upravnom pravu. Znači, ona se temelji na legitimitetu, vladavini zakona, detaljnim procedurama, pravilima, odgovornosti i prije svega jakom administrativnom aparatu. Ona je naravno bila suočena i s određenim kritikama, dakle da je neučinkovita, da je previše birokratizirana. Ali zašto sam ja stavio ovaj slajd u kontekst ove današnje prezentacije? Pa prije svega zbog činjenice da svi moramo biti svjesni da javna uprava nije startup. Tu je toliko nasljeđe zapravo ugrađeno u te sustave da njihova dinamika po prirodi stvari nije brza, kao što bismo možda mi kao korisnici usluga to vrlo često htjeli očekivati.
ako nigdje drugdje ovdje, recimo ova rečenica je sasvim sigurno prilično primjenjiva. Znači tamo je ugrađen jedan obrazac promišljenja koji onemogućava brže promjene. S druge strane, nije da se javna uprava nije mijenjala u proteklom periodu. Jedan od značajnijih je bio sasvim sigurno takozvani New Public Management, koji ja neću detaljno elaborirati zbog vremena. Vežu ga uz Margaret Thatcher, dakle u Velikoj Britaniji, i on tamo je bila recimo jača orijentiranost, dakle, na učinkovitost uprave, i između ostalog spomenulo se intenzivnije oslanjanje na informacijske tehnologije, što je onda bilo popraćeno takozvanim akronimom još kasnije kada se to dodatno oplemenilo i Garment. I sad dolazimo zapravo do onoga što bi bila središnja točka ovoga. Dakle, mi zapravo kad uvodimo tehnologiju u upravni segment, onda moramo biti svjesni činjenice da zapravo nikakav proces modernizacije ne može se gledati izdvojeno od ukupnog procesa modernizacije uprave kao takve. A paradigma na kojoj bi se danas suvremena uprava barem deklarativno htjela temeljiti je takozvana cjelovita usluga ili usluga s dodanom vrijednošću. To bi dakle bilo nešto potpuno drukčije od birokratske usluge gdje se zapravo korisniku dostavlja obrazac ili formular da je ispunio određene uvjete, na što smo dobrim dijelom navikli kad mi se obraćamo upravi. Dakle, value of service, usluga koju bismo očekivali u suvremenom svijetu, koja je bazirana na suvremenoj tehnologiji, koja prepoznaje potrebe korisnika, građanina ili poslovnog subjekta, i koja omogućava zapravo praćenje njegove životne ili poslovne situacije. Dakle, ona takozvani life situation i business situation, to je ona usluga koju pružamo, dakle, ne čovjeku da mu izdamo obrazac, nego da popratimo situaciju u kojoj se ona nalazi. I to bi bila paradigma primjene tehnologije u suvremenoj upravi. Kako u to uklopiti umjetnu inteligenciju? Pa sasvim sigurno ne jednostavno. Već je danas profesor Ribarić, kad je radio uvod, nabrojio različite oblike zapravo i klasifikacije umjetne inteligencije. Ja bih za ovu primjenu izdvojio dva. Jedan je za upravu, ja mislim, možda za početnu fazu čak i značajniji, to je onaj tamo gdje mi zapravo na određen način sistematiziramo znanje. I onda na sistematiziranom znanju zapravo radimo takozvani reasoning. To bi bili recimo sustavi poput knowledge grafova, gdje mi strukturiramo određeno znanje i onda na znanju zapravo izvlačimo određene zaključke. Prije nekoliko dana sam baš razgovarao sa jednim čovjekom iz Banco d'Italia, znači nacionalne banke u Italiji. Oni na takav način, recimo, pomoću knowledge grafova istražuju vlasništvo nad firmama, jer to zna biti nevjerojatno kompleksno. Znači, jedna firma je vlasnik drugoj firmi, ta firma je istovremeno vlasnik ovoj prvoj, i imaš cikličke i sve moguće odnose koje je ponekad i namjerno zamagljene, i onda je vrlo važno recimo otkriti da li je recimo ta firma posredno u nečijem većinskom vlasništvu, a da to u suštini nitko i ne zna. I to su recimo situacije koje su oni modelirali sa knowledge grafovima, i na tome recimo rade onda određen reasoning. Zašto je ovo dobro barem za početnu fazu? Pa prije svega zbog činjenice, jer je objašnjivo. Jer to je ona umjetna inteligencija gdje se stranci može do određene razine objasniti zašto je neka odluka na takav način napravljena. Drugi oblik
umjetne inteligencije koje bih ja za javnu upravu možda malo pomaknuo implementaciji bi bile svi oblici učenja na povijesnim podacima. Prije svega zbog činjenice što su povijesni podaci ponekad nekompletni, a ponekad u suštini reflektiraju trenutak u kojem su nastali. A u javnoj upravi može se dogoditi da reflektiraju recimo činjenicu da je bila određena politička opcija na vlasti ili da su bili određeni prioriteti i moramo paziti kod takvih sustava da zapravo ne ugrađujemo sustavnu grešku u javnu uslugu koju razvijamo, što je zapravo vrlo realno moguće. I prema tome treniranje primjerice neuronskih mreža ili nekih drugih ovoga sustava sa takvim podacima sasvim sigurno treba napravljeno sa zrnom soli. U glavi to znači da se promisli kakva je kvaliteta tih podataka i da li je nešto ugrađeno ništa ne bismo htjeli. Druga stvar je što je takve sustave jedanput kad se uspostave dosta teško održavati. Jer mi svi inženjerski smo dakle orijentirani razvoju, hoćemo napraviti nešto novo. Međutim, sustav umjetne inteligencije je nešto što je zapravo trajno podložno revizijama. Znači ti moraš imati jaku povratnu vezu jedanput kad si ga ugradio u informacijski sustav i da pruža recimo uslugu, kako ćeš ga updateati temeljem recimo povratnih informacija ili nečega što si zapravo ugradio u njega inicijalno. I sad idemo polako prema kraju da me ovoga ne zaspite. Zašto je to dobro za javni, koje su prednosti u javnom sektoru, koji su nedostaci, odnosno zašto to ovoga je teško napraviti. Ono što javni sektor dakle, ima ogromne količine podataka zbog nasljedstva koje ima, ima relativno solidnu kupovnu moć, ima snažan međunarodni referentni okvir. Recimo to dolazi iz Europske unije. I recimo nedavno, ja vjerujem da neki od vas i znaju, Europska komisija je nedavno objavila 3 dokumenta vrlo, vrlo značajna zapravo za umjetnu inteligenciju, za big data općenito, kojima oni zapravo daju strateške smjernice državama članicama da se zapravo jače orijentiraju prema suvremenim tehnologijama umjetne inteligencije općenito. E sad, koje su barijere? Ima ih puno, to je 3 slajda. Neću ići u sve detaljno, ali recimo nedostatak vodstva. Pri čemu ne treba biti pretjerano kritičan, temeljna stvar je tu prije svega dakle neznanje. Jer da bi pomaknuo stvari moraš imati na liderskim pozicijama one koji u to vjeruju, koji to razumiju i koji smatraju da je to potrebno. To onda se proteže i na strukturu zaposlenika. I ajde ovi nekakvi koje ću recimo preskočiti, poput recimo loše koordinacije i tako dalje. Ovo sam stavio zato da vidite zašto je zaista teško recimo uvesti umjetnu inteligenciju u javnu upravu. Pogledaj, ovo vam je inače jedna od standardnih metodika za procjenu značaja projekata u javnoj upravi. I to je takozvani radar graf. Imate 5 osi, znači profitabilnost za državu, kontrola rizika, vanjske okolnosti za pojedince, unutarnje okolnosti i nužnost projekta. Kad bismo sad napravili malu radionicu i kad biste, ima tu puno stručnjaka koji se bave umjetnom inteligencijom, po kojoj od ovih osi biste uspjeli pokazati da je recimo umjetna inteligencija značajna za da nekakav političar se odluči da mora primijeniti taj sustav u nekom ministarstvu ili agenciji. U suštini nema. Znači, ako on sam nije intrinsično motiviran, ovdje za sad barem teško pronaći jaki motivator da se sa takvim tehnologijama ide unutra.
I zato je dobro da se na ovakvim skupovima o tome zapravo raspravlja. I naravno tu su rizici. Ovo smo mi radili na fakultetu, jednu analizu rizika. Projekti primjene informacijske tehnologije upravo su općenito visoko rizični. Jer pored standardne analize rizika koja se aplicira na sve, imate i dodatne. Recimo izborni ciklusi. Ti ako ne realiziraš projekt u mandatu jedne vlade što je moguće, lako je moguće da će ti propasti. Prema tome, uz standardne rizike uvodimo i nove. I to je recimo još jedan inhibitor. Prema tome, što napraviti? Naravno, ne odustati, nego prije svega pokušati iskomunicirati, to se znači sada i preko Europske unije dopire do političke razine, da je to važno, da treba primijeniti i početi sa jednostavnim projektima, tražiti dobre dobavljače, jer javna uprava nema tog kadrovskog potencijala da razvija umjetnu inteligenciju i neće niti imati. I zapravo to je ono što informatici zovemo povećanje organizacijske zrelosti. Znači dizati takozvani maturity level da bi zapravo mogli napraviti klimu u organizacijama da prihvaćaju sustave umjetne inteligencije. Da prihvaćaju i onda primjenjuju i da ih traže. To sve skupa mora biti popraćeno zakonodavnim djelovanjem. Znači, kad tad ćemo morati mijenjati neke zakone ili podzakonske akte barem. Ja sam igran slučaj recimo prije dosta godina bio uključen u vođenje prvog e-računa. To nema veze s umjetnom inteligencijom. Ali recimo bio je zakon o porezu na dodanu vrijednost i bio je ispod njega podzakonski akt, pravilnik o porezu na dodanu vrijednost. Ma je trebalo 3 godine da promijenimo 2 rečenice u tom pravilniku. Jer je tamo u zakonu nije bilo eksplicitno navedeno, ali u pravilniku je pisalo recimo račun mora biti napisan na papiru, mora se čuvati određen broj, ako ti dođe nadzor moraš ga pokazati da ga imaš i tako dalje. I onda je račun naravno promijenio cijelu paradigmu. I to je trebalo negdje napisati. Tako i ovdje, kad tad ćemo biti suočeni sa situacijom, znači da moramo mijenjati zakon ili podzakonski akti, i to je nešto na čemu treba raditi i uprava i naravno pravna struka. I evo zadnji slajd ovoga, to vam daje nadu. Znači, prije dosta godina sreći Rimljani su se bavili s time koja je razlika između zanatskog znanja i znanja slobodnog čovjeka. To je bilo septem artes liberalis. I od tu dolazi pojam liberal arts za američka sveučilišta. Znači intelektualac ili slobodan čovjek u to doba je trebao baratati s ovim znanjima da bi mogao zapravo biti slobodan čovjek u rimskom kontekstu. Danas, ja mislim da je dobro, imamo umjetnu inteligenciju i mi moramo isto tako, pored same javne uprave, graditi i društvo. To znači da nisu skeptični, da vjeruju umjetnoj inteligenciji. Vidite da, recimo, diskusija oko 5G mreže ili nešto što se ponekad provuče, da postoji ogroman prostor za napredak i cijelog društva da bi zapravo moglo jednostavno prihvatiti nove tehnologije sa svim njihovim dobrim i lošim stranama. Evo, pa s time zahvaljujem. Hvala. Hvala profesor Vrček. Baš mi je drago da ste ovakvim slajdom završili. Dakle, kao što vidite, sve što je povezano s umjetnom inteligencijom ne mora biti i pozitivno. Dakle, ima se tu puno toga na planu etike, morala i tu je, ja mislim, jedno područje, izazovno područje za struke iz humanističkog i društvenog područja. Sad, obećao sam malo prije našem rektoru da rekne par riječi. Ja mislim da se ovo može vezati upravo za ovu tematiku,
Rektore, izvoli. I čast mi je da ćete govoriti. Je, hvala. Dakle, on meni govori vi, ali šta ćemo, to je tako. Ja među rektorima uvijek govorimo ti jer je to običaj na onaj 300, 400 i 800 godišnji. Evo, moram reći da sam ova 4 predavanja jako puno obnovio ono što sam znao i dobio sam stvarno jedan odličan uvid i moram reći da je ovo odlično. Potaknule se me riječi dakle našega Nedeljka kad je rekao da nema novinara. A kad sam ulazio, vidim ja čovjeka pod maskom sa ruksakom i mislim gdje dolazi novinar sa aparatima pod maskom, ali kad mi se obratio vidim evo našeg Slobodana. To je to. I mogu reći da je on tako dobro to prikazao da nam ne trebaju nikakvi novinari, samo trebamo osigurati da to ode u medije. Evo, to je ono, i to je fenomenalni uvod bio. I nekoliko ću komentara reći koje ću poslije sažeti na kraju. Dakle, ono što je govorio Sven, dakle, jako je zanimljivo šta se tu u tom centru umjetne inteligencije radi. Ali ono što je zanimljivo, on je pokazao koja znanja trebaju naši, znanja trebali ići naši studenti, odnosno ljudi koji bi mogli se uopće uključiti u studije umjetne inteligencije ili raditi u istraživanju. Jel' tako, Svene? To si ti napravio onaj krug. A onda je, a Sven je prikazao šta se sve radi na temelju na FER-u, kao u tom centru umjetne inteligencije, i svi su iskazali, dakle, mišljenje da zapravo mi nemamo dovoljno ljudi koji bi mogli uopće sada po sadašnjim sposobnostima kad završe srednju školu da bi se mogli uključiti u ta znanja. I stalno plaću za asistentima, za ovim zoni, to je ono što je bitno. Ja moram reći da je Sveučilište u Zagrebu prepoznalo to. I imao sam ja isto koji sam se bavio tim i prošao sam prvi tečaj umjetne inteligencije na institutu Jožef Stefan 85. godine. Dakle, bio je prolog i tako dalje, pa su onda isto tako neki priučeni govorili stvari koje i danas se govore ne znajući što je to umjetna inteligencija i koji su njeni dosezi i dometi. Ono što mogu reći da je Sveučilište u Zagrebu svjesno toga i pozdravilo je kad se na FER-u se osnovao Centar umjetne inteligencije i moram reći pozdravljalo je ovo što je radio profesor Perić sa ICENT-om, sa inovacijskim centrom, jer mi isto podržavamo inovacije, ali smo zapeli na onome što je posebno naglašavao Neven Vrček, dakle na nepostojanju političke volje i neznanju javne uprave. Stalno smo se s time. I to je ono što mogu reći da ćemo pokušati od jeseni nešto učiniti na tome, jer nema dovoljno mladih koji bi imali motivaciju da dođu na studije gdje se proučava umjetna inteligencija, jednostavno ne postoji opće znanje u općoj populaciji. Nama je pristupilo Sveučilište u Helsinkiju koje je razvilo program, opći program uvod u umjetnu inteligenciju na svim jezicima Europske unije i molili su, s obzirom da su čitali moju biografiju, onda su kao pristupili osobno meni kao Sveučilište u Zagrebu i mi smo pristali da uđemo u taj projekt koji je potpuno besplatan i gdje će postojati opći uvod u poznavanje i pojmove umjetne inteligencije na svim jezicima Europske unije. Mi ćemo to prevesti, dobiti dobiveni prijevod od Europskog direktorata za prevođenje, a onda ćemo naravno recenzirati i naravno poboljšati onu terminologiju koja će se sigurno pojaviti tamo i koja je bitna. Ono što je bitno, dakle, u Finskoj je 400.000 ljudi prošlo taj tečaj, uključujući i predsjednika. Taj tečaj za studente će vrijediti 2 ECTS boda, što ćemo lako provesti na sveučilištu, dodatno na onih 180 ili ukupno 300 bodova, sve ukupno. Dakle, neće utjecati na pravo diplomiranje, nego će im davati dodatnu kvalifikaciju. Ono što se zna, da je nakon što se 400.000 ljudi prošlo u Finskoj, interes za studije
među mladom populacijom koja završava školovanje porasta, dakle koji su se onda počeli interesirati, upisivati te studije, a ne povoditi se za modom pa idu s oproštenjem svi na psihologiju koja je dobra, ali nema ona svuda domete i onda se jako puno ljudi bavi psihologijom, cijeli život u stanici za ispitivanje vozača gleda im da li su sposobni da mogu voziti, a danas će to raditi roboti. Dakle, 40% je povećala se interes i mi i usmjerili su sposobne mlade ljude umjesto u pomodne smjerove u one koje će biti u budućnosti, a to je umjetna inteligencija. Mi ćemo, ja se nadam, od 1.10. to vodi naš koordinator za ovaj, kak se zove, za informacijske sustave sa FOI-a, inače profesor mladi ovaj, Mario Konecki. Ali to nije tehnička umjetna inteligencija, to je općenito da ljudi i populacija to dobiju. Mi ćemo dati 2 boda svakom studenti koji to piše, ali moći će raditi i opća populacija, a tu naročito računamo na mlade koji su pred završetkom srednje škole. To je dakle onaj dio koji je bitan da bismo mi mogli ovdje imati naravno i svijest, političku svijest da je to jako važno. Jel? Neću govoriti o tome kak je ovaj sveučilište u Zagrebu stalno i općenito sveučilište, mi smo svi uhljebi i tako dalje, a ko je pomogao kod COVID-a, ko je pomogao kao građevina kod potresa, ko pomaže kad treba hitno nešto riješiti ovakvi projekti kakve vodi recimo Ivan Petrović. Mogao bi ja još dugo govoriti, ali ono što je bitno, ovo je posao budućnosti i možemo ga samo zajedništvom napraviti. Evo, nedavno je na jednom skupu govorio gospodin Natega ovaj, Vanđelić, koji je inženjer strojarstva naš, on je sad tamo u Varteksu, ali predsjednik Adris grupe, on je veliki menedžer koji se bavi financijama, inženjer, vrhunski student bio, rektora nagrada. Imate one Porterove zakone, Porterove silnice, onih 5 silnica. I sad se gledalo koji su najbitniji faktori da bi neka država u krizi, a čeka nas velika kriza, opstala. To je zajedništvo. A onda dolaze ovdje stvari koje ste danas govorili. Dakle, ne možemo se odmetati, moramo si pomagati. Evo, to je ono, da ne ulazim sada u financiranje znanosti i tako dalje, to je nažalost tužna priča o kojoj vi znate svi bolje od mene. Dakle, hvala vam, ja ću ostati još koliko mogu, a onda moram pobjeći jer mi je procurila voda, a majstor i dolazi u pet i znate da je to Sveti Petar kojeg se ne smije znao pići. Hvala, Damire, neću pogriješiti drugi put. Profesor Boras je uvijek inspirativan, naš rektor. Sljedeći je govornik, bi trebao biti, docent Stjepan Groš. Međutim, Stjepan je iz objektivnih razloga odsutan, nije mogao biti danas s nama, ali je zato s nama Ivan Kovačević, uposlenik u laboratoriju za kibernetičku sigurnost, koju, kao što ste mogli vidjeti, koji laboratorij inače vodi docent Groš. Ja ću ovdje, s obzirom da sam pripremio par rečenica reći o Grošu, a njih dvojica i tako rade zajedno, pa onda su vjerojatno i zajedničke ideje i zajednička prezentacija. Doktor znanosti Stjepan Groš, docent na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu i suradnik inovacijskog centra Nikola Tesla zadužen za kibernetičku sigurnost. Znanstveni i stručni interesi su mu u području informacijske i kibernetičke sigurnosti te primjene naprednih metoda u rješavanju problema u tim područjima. Docent Groš objavio je niz radova iz područja informacijske sigurnosti, računalnih mreža i operacijskih sustava. Još da kažem, voditelj je i organizator više znanstvenih stručnih konferencija i okruglih stolova. Ovom prilikom ja pozdravljam Stjepana Groša, on nas sigurno prati na preko Teamsa. Kolega Kovačević, izvolite. Kolega Kovačević će izložiti prezentaciju primjena umjetne inteligencije u kibernetičkoj sigurnosti,
statusi, zablude i izazovi. Evo, izvolite. Spaljujem se. Evo, ja sam Ivan Kovačević, radim u sklopu laboratorija za informatičku sigurnost i privatnost i bavim se istraživanjem kibernetičkoj sigurnosti, uključujući primjenu umjetne inteligencije u kibernetičkoj sigurnosti. Evo, za početak jedan bitan disclaimer, znači stavovi i mišljenja iznesena u prezentaciji su do autora i bazirana su na našim trenutnim saznanjima. Ovo nisu nužno mišljenja i stavovi koje zastupa i fakultet. U sigurnosti generalno postoje dvije klase problema. Prvi su problemi koji su postojali prije interneta, kao što je recimo problem lažnih vijesti koje su recimo Sovjeti plasirali još pre 30-40 godina i problem recimo kao pronalaženje dječje pornografije i slično, što je u domeni pravosuđa i tu bi se recimo razvijala neke rješenja za prepoznavanje slika. Iako je internet omogućio da se takve stvari rade na jednoj puno masovnijoj i možda skrivenijoj skali, nas toliko ne zanimaju takvi problemi. Nas zanimaju problemi koji se baš pojavili pojavom interneta i računala. I to su recimo stvarno specifični problemi kibernetičke sigurnosti koji su više tehničke prirode i zahtijevaju i određene organizacijske da se organizacijama malo bolje poradi na njima. Umjetna inteligencija se istražuje već više od 70 godina, to ste mogli vidjeti u prezentaciji profesora Ribarića. I ono što se sad u novije vrijeme pojavljuje, to je recimo velika ova promjena sa vođenjem dubokog učenja pre 15 godina. Dosta teoretskih osnova umjetne inteligencije već bilo ranije razvijeno, samo što je do izražaja dosta toga došlo tek razvojem tehnologije zadnjih 20 godina, kada je postalo moguće puno eksperimentirati i razvijati neke složenije varijante tih modela. U sigurnosti primjena AI u biti nije novost. Još se krajem 80-ih primjenjivalo recimo pionirski u detekciji kibernetičkih napada i eksperimentira se već desetljećima. Kada govorimo o ovom radu i općenito danas o umjetnoj inteligenciji, najčešće se misli baš na duboko učenje. Generalno, u ovoj prezentaciji će se najviše govoriti upravo o primjeni dubokog učenja u kibernetičkoj sigurnosti. Postoje, to je recimo jedna mala nezahvalna stvar kod hrvatskih prijevoda, postoje security i safety kao recimo dvije vrste sigurnosti koje se u engleskom jasno razlikuju. To su, znači safety, da prvo kažem s obzirom da je to jedna starija disciplina koju ste mogli kod robotike sad malo prije vidjeti, ona se više bavi pouzdanošću sustava i sigurnošću sustava i tu su problemi s kojima sustav može susresti prirodni i posljedica često slučajnosti. I tek sa terorizmom je počeo biti govor o nekakvim namjernim prijetnjama u tome. Stručnjaci su tu uglavnom razno razni inženjeri i znanstvenici koji se pretežno bave upravljačkim sustavima. Ono što može biti posljedica namjernih prijetnji ovdje je ugroza fizičke sigurnosti, recimo sigurnosti osoba i destrukcija. Ono što čim ću se dalje baviti pretežno u ovoj prezentaciji i što je nama možda zanimljivije je security. Security je mlada disciplina i ovdje imamo posla s jednim inteligentnim neprijateljem koji namjenski pokušava navesti sustav da se ponaša na neki drugi način. I često je to i grupa pojedinaca. I problem je da s obzirom da su kreativni, da stalno dolaze s nekim novim idejama i da nije tako lako
napraviti nešto što bi protiv njih branilo. Ostali generalno nisu obučeni ni za safety, ni za security. Definicija sigurnosti je da se radi o disciplini čija je svrha osigurati da sustavi rade ono za što su namijenjeni u prisustvu namjerne i nenamjerne prijetnje, pri čemu se za to koristi minimum potrebnih resursa. Osigurati da sustavi rade za ono što su namijenjeni. Evo, na primjer, internet bankarstvo. Vi želite postići da vam taj sustav omogućuje kao korisniku da izvršavate transakcije i prebacujete sredstva sa svog računa na neke druge račune. I ne želite da netko iskoristi taj sustav da u ime neke treće osobe obavi transakcije bez uopće znanja, recimo, te treće osobe. Namjerne i nenamjerne prijetnje znači da iako imamo te neprijatelje koji su inteligentni, sustav isto tako ne bi smio dopustiti da netko slučajno pogriješi i napravi glupost. Recimo, primjer, imamo sustav koji radi s nekim osobnim podacima i sada netko slučajno pristupi nekom dijelu sustava kojemu nije baš eksplicitno zabranjeno da pristupa, ali ne bi smio pristupati tim podacima. I šta sad? On je dobio pristup podacima kojima biti ne bi smio pristupati i dobio ga slučajno. Sad, sustavi mogu biti bilo što, ali ovdje za nas zanimljivo da se radi o sustavima koje se drže informacijsko-komunikacijske tehnologije. I u našem fokusu su upravo ti ICT dijelovi sustava. Bilo što se nalazi u tom sustavu, uključujući naše dodatne mehanizme koje smo unijeli u sustav zato da ga učinimo sigurnijim, može biti predmetom napada. Znači, recimo, primjer, stavimo neki sustav za automatiziranu obranu od napada u našu mrežu, kao da nas zaštiti, ali napadač, recimo, pronađe ranjivost u tom sustavu za zaštitu od napada i napadne sustav za zaštitu od napada i efektivno putem njega kompromitira sustav. Znači, sve može biti cilj djelovanja prijetnji i sve može biti slabost sustava. Što se pojmova i sigurnosti tiče, bitan pojam je ranjivost, vulnerability. To je pogreška ili slabost u dizajnu sustava, u implementaciji sustava, upotrebi ili upravljanju koja se može iskoristiti za narušavanje sigurnosti tog sustava ili nekih informacija. Tu nam spadaju bugovi, recimo u softveru, ako netko napravi softver koji ima neke pogreške, propusti u protokolima, recimo nismo možda predvidjeli da protokol jamči da nema lažnog pošiljatelja u nekom paketu ili tako nešto, kriva upotreba programske podrške, recimo, šta znam, primjer, imate sustav za autentifikaciju koji imate korisničko ime i lozinku, a korisnik si napiše to korisničko ime i lozinku negdje sa strane, to ne bi smjelo tako funkcionirati. I na kraju krajeva mogu biti pogreške u samom sustavu. Prijetnja je bitan drugi pojam i to je bilo kakav događaj koji može iskoristiti ranjivost i prouzročiti štetu. Izvori su ljudski napadači, ali mogu biti neki prirodni izvor, neki prirodni izvori, to su recimo potres ili nestanak struje, tipa nestalo je struje, izgubili smo podatke. I ponovno može postojati namjera ljudskih napadača ili može biti slučajni napad. E sad malo po AI-u. Prije konkretnih primjena, evo vidite malo što ovdje može biti nesigurno. Znači, recimo, neki sustav za sustav umjetne inteligencije, konkretno ovdje kao strojnog učenja, dubokog učenja, ima podatke nad kojima sam proces učenja pokušava naučiti neki model koji će kasnije prepoznavati neke druge podatke na temelju toga što je naučio i vraćati neke rezultate. Bilo što je ovdje može biti cilj napada. Znači, netko može podmetnuti lažirane podatke ili napadačke podatke u sam proces učenja, tako da podaci nad kojima AI uči su maliciozni. Recimo, to ste mogli vidjeti ako ste pratili, Microsoft je pred par godina bio kao AI bota na Twitter ispustio, mislim da se zvao Tay ili tako nekako, i on je na temelju tweetova trebao naučiti odgovarati i obavljati interakciju s ljudima.
I sada generalno slali su osobe na Twitteru su iskoristili anonimnost i on su slali razno razne saboterski promet, saboterske tweetove kojima su naučili taj AI bot da bude rasist, da bude užasno šovinistički, uvjetno čak i genocidno u svojim komentarima da izdaje takve komentari. Što je recimo primjer tog zavaravanja putem malicioznih podataka za učenje. Microsoft je bot skinuo nakon nekoliko sati sa interneta i više se nije pojavljivao. Dalje, moguće napadati trenirani model. Mislim, sam proces učenja prije toga može se recimo spriječiti da konvergira, ali će to biti vidljivo onome tko trenira taj model i on će moći postupiti onda adekvatno. Napad na trenirani model može biti recimo da napadač već naučenom modelu šalje neke podatke i gleda odziv iz tog modela. I on bi recimo mogao naučiti na koji način taj model radi ili bi isto tako mogao i otkriti neke informacije o podacima koji su korišteni za učenje modela, a ti podaci mogu biti i neke prirode ovako kritične, znači da ne bi smjelo se generalno puštati te podatke u populaciju, samo ti osobni podaci i takve stvari. I zadnje, podaci nad kojima trenirani model donosi odluke mogu isto biti cilj napada. Znači, netko može modelu plasirati podatke koji su specifično namijenjeni tome da zavaravaju taj model. Recimo to kod računalnog vida vi možete vrlo jednostavno postići da izmjenom nekoliko piksela na slici, koja ne mora biti ni vidljiva na slici, model tu sliku klasificira na jedan potpuno drugi način. Recimo, na početku imate sliku mačke i model ju klasificira kao mačku. Ali vi na toj slici mačke obavite neke minorne izmjene, izmijenite par brojeva, znači par piksela na slici izmijenite i čovjek ne vidi nikakvu razliku između te dvije slike, ali posljedica je da će model strojnog učenja na izlazu dobiti da se radi recimo o stolici, a ne o mački, i to sa pouzdanošću tipa 99%. E sad, ono što su još neki ključni problemi u dubokom učenju, to u sigurnosti, pogotovo slučaj, da je potrebna velika količina kvalitetnih podataka, po mogućnosti označenih podataka. U sigurnosti imamo jedan veliki problem da takvih podataka imamo vrlo malo ili nemamo. Recimo, jako veliki broj inovacija, odnosno članaka koji su se objavljivali zadnjih 15 godina, 20, su sigurnosti radili sa nekim skupovima podataka koji su na temelju simulacija krajem 90-ih razvijeni. I oni su već poprilično zastarjeli i pokazuju jedan jako uski pogled na problematiku. Znači, vi nemate u njima nikakve novije napade, nemate novi promet. I tu se razvijaju, mislim, vremenom novi skupovi podataka, ali svi ti skupovi podataka vremenom zastarjevaju i nisu pretjerano reprezentativni. Dalje, nema teorijskog okvira za dizajn takvog sustava. Znači, nema nekog jamstva da ćemo moći nešto napraviti na neki bolji način, a da će to biti recimo bolje od čistog eksperimentiranja. Da posložimo neke modele ovako od oka, pa gledamo da li će raditi ili ne. Pa možda budu radili, možda ne budu radili. I ono što je bitno je transparentnost, a to je da ne možemo za rezultate dobiti odgovore zašto je model odlučio i kako je model odlučio o nečemu. I tu je onda jako teško jamčiti da će se model u nekim situacijama u kojima se nađe vani ponašati predvidivo ili kako bi trebao generalno. Nadalje, kad se taj model suoči sa nekim neprijateljem, kojem je cilj da zavara model, onda se ne može nikako umetnuti, znači ne može se nikako jamčiti za te izlaze. Ne postoji razum koji će navoditi model da recimo možda promijeni svoje mišljenje ili tako nešto. Isti taj razum bi se recimo mogao da se ubacuje iskoristiti za napad. Da napadač kaže modelu krivo se zaključio, ja sam benigan, običan čovjek.
i primjena takvih modela uopće u safety-u je upitna. Je u safety-u, to je prije isto bilo govora na ranoj prezentaciji, u safety-u vi morate opet jamčiti da će, da se čovjek neće povrijediti, a model ne mora nužno razumno znati kako će povrijediti čovjeka. I nema nekog razuma mimo modela koji bi ga usmjerio da zaključi nešto o tome. Isto tako, tu postoji neki problemi sa pristranostima, kao što je recimo kod dubokog učenja za slike. Recimo u Kini su modeli za prepoznavanje lica jako biased, jako su pristrani kineskim licima, znači generalno Azijatima, i dosta slabije prepoznaju lica drugih rasa. Isto tako modeli u Americi najbolje prepoznaju recimo bijelce, a dosta slabije druge rase. I tu su i etični problemi, recimo da li se ako se nešto tu može raditi, baš i mora raditi, a i bilo je primjera, pogotovo recimo sa prepoznavanjem lica, u kojima su razno razni start-upovi eksperimentirali recimo sa pretraživanjem starijih slika osoba i pokušavali su onda prodati kao prepoznavanje lica na temelju slika osoba koje su našle na internetu. I to je pitanje i da li se tu krše ljudska prava tih osoba. U sigurnosti je primjena vrlo aktivno područje istraživanja i problemi su vrlo teški, baš zbog tog inteligentnog napadača i ovih nabranih problema, i još nemamo neke zadovoljavajuće, još nemamo zadovoljavajućih rješenja kojih možemo koristiti sami za sebe. U strateškoj i operativnoj sigurnosti, to su najviše razine, gdje se odlučuje o strategijama i recimo organizacijskim aspektima, su primjene umjetne inteligencije mizerne. To uglavnom ljudi donose neke strategije i odluke. Na taktičkoj razini ima nešto više primjene, znači recimo na provođenju određenih operacija. I na tehničkoj razini, koja se bavi stvarno recimo stvarima kao što su mrežni promet, događaji u sustavima i slično, i računalnim komponentama sustava, tu je u biti najveća primjena. S jedne strane, u ofenzivnoj sigurnosti nešto manja je ideja da to pruži potporu u obavljanju kibernetičkih napada, a s druge strane, u defenzivnoj sigurnosti je nešto veća, bilo više istraživanja, ima određene primjene, kao što je recimo prevencija ranjivosti, gdje se koristi AI zato da bi pretraživao neke ulaze u aplikacije i vidio da li se aplikacije recimo ponaša kako ne bi trebalo, da li se može recimo prekršiti neka njezina, neke njezine zahtjeve. Tu je zanimljivo bilo istraživanje koje je vezano za DARPA Grand Challenge bilo pred 3 ili 4 godine, u kojem su razvijali automate čiji je cilj bio krpati software, znači tražiti ranjivosti u softwareu i onda instalirati zakrpe na taj software, odnosno ispravljati da ukloni te ranjivosti. Da se vratim samo na ranjivosti, zaboravio sam reći da vi ne možete nikako jamčiti da je software slobodan od ranjivosti. Kao što ne možete jamčiti da je slobodan od bugova. I vi popravcima bugova unosite nove bugove i nove pogreške u software. Isto tako, neki od tih bugova predstavljaju ranjivosti. U defenzivnoj sigurnosti dalje, recimo, danas se redovito koristi za anti-spam, pretražuje recimo tekst poruka i pokušava odlučiti da li je neki mail sumnjiv da se radi o spamu ili nije, ali tu isto, iako uspije sfiltrirati stvarno očite slučajeve, za ove neke manje očite slučajeve ne uspijeva i oni i dalje dolaze u inbox. Ono za što se koristi još je otkrivanje incidenata i anomalija i za dalji razvoj situacijske svijesti. Primjer u detekciji anomalija. Primamljiva želja, primamljiva ideja, znači želimo da nauči sustav što je u nekom informacijskom sustavu normalno
i da onda reagira ako se pojavi nešto što nije uvjetno rečeno normalno u tom sustavu. Znači on bi na početku proveo, taj AI bi na početku proveo jedno vrijeme učeći što se dešava oko njega u mreži, recimo koje osobe s kojima razmjenjuju podatke, koji sustavi razmjenjuju podatke i kakav se promet može susresti na mreži. I to bi onda uzeo kao recimo normalno stanje sustava. I sada kad bi se na sustavu pojavile neke promjene, recimo ideja kad bi neki napadač došao na sustav i počeo nešto maliciozno raditi, to bi teoretski odstupalo od onoga što u sustavu do sada bilo normalno. I sustav bi onda detektirao, ovaj AI sustav bi detektirao da se radi o napadu. Međutim, tu imamo jedan veliki problem, a to je da kao prvo u sustavu na koji se uči taj AI već može biti napadački promet i tada će AI naučiti napadački promet kao normalni. I kao drugo, jesu li stvarno sve promjene u sustavu posljedica napada ili ne? Najveći dio promjena u ponašanju sustava će biti recimo do nekih jednostavno promjena poslovnih procesa koji su potpuno legitimne i promjene verzija softvera. A AI će sve te stvari detektirati kao outlier i kao potencijalno maliciozni promet i vrlo brzo ćete imati situaciju koja će jednostavno biti zakrčen, informacije koje budu izlazile iz sustava će biti stvarno pretežno odluke da se radi o razno raznim napadima, a to će biti potpuno legitimno ponašanje. I isto tako ćemo vrlo vjerojatno promaknuti neki napadi jer napadač prirodno želi imitirati benigni promet kada obavlja napade. Znači zna da vjerojatno netko pokušava detektirati odstupanje od nekog normalnog ponašanja i proučavat će zato kako se ponašaju korisnici, kako poslovni procesi idu i vezano za to prilagoditi svoje ponašanje. U intrusion detection sustavima, opet, ideja je naučiti na nekom skupu podataka kako izgledaju napadi. Opet problem je da kada se to pusti u praktičnu uporabu, da opet dolaze stalno neke nove varijante napada, napadači mijenjaju svoje navike i to neće biti detektirano kao napad. I napadi zastarijevaju jako brzo, pa napadi na koji me naučio taj AI kako da detektira napade, vrlo brzo postaju, se više ne koriste u praksi. Dalje, strojno učenje je lakše i bolje primjenjivati na detekciju sličnosti za klasifikaciju. Recimo imam dvije ili tri klase u koje želim da razvrstava ono što vidi na ulazu, ali puno teže ga je primijeniti na detekciju različitosti. Znači, što ako se pojave neki novi primjeri? Da li se radi o primjerima koji bi inače spadali u neku od ovih klasa, ali ja ne znam da se radi o primjerima ako bih trebao klasificirati u neku tih klasa, ili se radi o primjerima koji spadaju u neku novu klasu? U sigurnosti su pogreške jako skupe, jer je dovoljno recimo da jedan napad promakne i sustav je kompromitiran. Znači, imamo štetu. A isto tako, ako relativno malu razinu pogreške imam na prepoznavanju legitimnih uzoraka u sustavu koji nisu napadi benignog ponašanja, onda će zbog čiste količine tog benignog ponašanja se pojavljivati ogromna količina ponašanja koje je klasificirano kao napad. I to će potpuno zakrčiti onoga tko treba provjeravati kasnije sustav i doći do zamora zbog ogromne količine izbačenih alarma. Dalje, mrežni promet je dosta raznolik. Ono što za neke vrste prometa vrijedi, ne vrijedi za neke druge. I tu se isto i sustavi i napadači kontinuirano mijenjaju. I dovoljno recimo da se promijeni malo neki aspekt nekog prometa, nekog protokola, da se potpuno drugačije klasificira. Druga primjena recimo u detekciji zločinog koda u kojoj se antivirusna podrška recimo bazira na nekim potpisima za detekciju zločinog koda. Ona traži obilježja tih datoteka i traži neke tehničke karakteristike softvera na temelju koji bi ili koda na temelju koji bi rekla da je nešto
malware ili nije, znači recimo virus, trojanac ili tako nešto. I tu je problem da napadači vrlo lako promijene te tehničke karakteristike. Znači samo napravi da isti malware radi nešto na malo drugačiji način i to neće biti opet detektirano. Tu se recimo AI može koristiti za statičku i općenito rade se istraživanja u kojima se AI pokušava primijeniti na statičku analizu, da pokuša na temelju sadržaja koda binarnog ili tekstualnog otkriti nešto o tome da li se radi o točnom kodu. I dinamičku analizu, znači pokušava pratiti ponašanje tog softvera, kako interakciju ima sa operativnim sustavom i na temelju toga detektirati neke anomalije i po mogućnosti maliciozni softver. I tu u laboratoriju ima dosta dobrih rezultata, ali u praksi samostalno korištenje ovakvog AI-a nije polučilo dobre rezultate. Sad za otkrivanje ranjivosti, to je primjer sa DARPA Grand Challenge-om, znači kako navesti AI da pronalazi greške u softveru i potencijalne ranjivosti i onda po mogućnosti predlaže zakrpe ili ukazuje ljudima da trebaju to popraviti. To je danas jedno dosta popularno područje istraživanja, ali čak i ako se uspije riješiti sve bugove u softveru, što ajde recimo da je vrlo slabo vjerojatno, i dalje ostaje čovjek kao slaba točka sustava kojeg napadač može zavarati da učini nešto loše sa svojim ovlastima. I ovo je vrlo složen problem. Sad je pitanje tko su ti napadači. To je nešto što smo do sad preskočili. Za početak, to su APT, znači napredne ustrajne prijetnje, Advanced Persistent Threats. Iza njih obično stoje nacionalne države. To su stvarno velike napadačke organizacije i imaju za sebe vrlo velike resurse. Znači, recimo, ako države nije problem uložiti par desetaka milijuna, recimo, kuna godišnje u nabavu jednog tenka i održavanje tenka, onda je nikakav problem nabaviti nekoliko stručnjaka za kibernetičku sigurnost koji će specijalizirano skupa sa njihovom obavještajnom službom provoditi napade. To je jedno mišljenje koje dijelim sa mentorom, da nema tehničkog rješenja koje će zaštititi od ovako nečeg. Oni će uporno napadati i to ako treba mjesecima, dok jednom ne nađe neki potencijalni ulaz u sustav i vrlo vjerojatno će biti uspješni. Ono što je dobra vijest je da su oni obično ograničeni na napadanje nekih vrlo pinpointanih organizacija, i da ne napadaju ovako općenite organizacije, da je vrlo slabo izgleda da će vas napasti. Dalje su kibernetički kriminalci. Znači, bitno je kod ovih APT-ova da tu dosta slabo pomaže i AI. Kibernetički kriminal, znači to su obično skupine koje isto imaju dosta resursa i isto su agilni i inovativni. Znači, pokušavaju uglavnom ostvariti nekakvu imovinsku korist i dosta manje imaju toga na raspolaganju od APT, ali su dalje ozbiljna ugroza. Kod njih opet se može koristiti neka analiza ponašanja, neki AI, ali opet dosta teško da će to biti uspješno. Kod hakera već se može tehnike detektirati, oni imaju još manje resursa i oni obično isprobaju neke školske stvari, ako ne prođe onda ništa. I za kraj automatizirane probe, znači recimo neki botovi koji pokušavaju napasti neke servise na internetu, neke recimo servere ili šire spam, njih obično detektiraju tradicionalni sustavi bez ikakvog AI-a jer imaju dosta predvidivo ponašanje i može ih se dosta dobro protiv njih boriti dobrom sigurnosnom higijenom. Evo za kraj, znači neosporno je da su AI ovdje konkretnije duboko učenje, da ima jako veliki utjecaj na nas i na svijet oko nas, ali isto tako trebamo razmisliti o tome da se radi o buzzwordu pod kojeg se danas svašta gura. Znači, tu se ta terminologija koristi i kao marketinški pojam gdje onda firme lijepe svoje naljepnice na proizvode
kao AI, a u biti se ne radi uopće o AI-u ili je upitno o čemu se radi. To je isto pitanje kako vidjeti što ti proizvodi točno rade ispod haube. Organizacije ne objavljuju što je unutra. I dalje, tehnologija se isto tako primjenjuje na nekim stvarima na kojima se možda ne bi trebala primjenjivati. Kao što recimo stalno start-upovi generiraju neka tehnološka rješenja, pogotovo za društvene probleme. To je bio i ovaj etički aspekt, recimo za prepoznavanje lica i slično. I ono što je za nas najbitnije u sigurnosti je da tu još nismo vidjeli velike napretke i da neki AI još ima jako puno prostora za istraživanje, za rješavanje ovih problema. I čak trebamo vidjeti jesu li uopće ti problemi rješivi ovim pristupima AI-a ili se radi o nekim fundamentalnim ograničenjima za modele. To ćemo tek saznati daljnjim istraživanjima. Ono što u praksi, ajde malo na optimističniju notu završim predavanje, ono što u praksi malo bolje funkcionira je kombiniranje AI-a sa tradicionalnim metodama i sa ljudima. Znači, recimo, jedan dio posla riješi neka pravila, AI se pretrenira na nečemu što je domenski relevantno i onda malo prilagodi tom ciljnom sustavu i na kraju za neke rubne slučajeve čovjek daje konačnu odluku. Vi danas imate dosta rješenja koja rade po tom principu i u praksi funkcioniraju, ali bitno je da nisu stvarno striktno vezana za AI, neki samostalni AI će još jako dugo trebati da se razvije za sigurnost. Evo, da još samo kažem, ako imate bilo kakvih specifičnih pitanja ili nekih ideja za raspraviti, možete slobodno kontaktirati profesora Groša, docenta Groša. Hvala. Hvala kolegi Kovačević, on je to jako dobro, kao što vidite, isprezentirao. Ja nisam siguran da bi i mentor bolje to mogao. Ok, vrijeme smo, Gordane, bila to premašili. Da. Dobro, sljedeći i zadnji prezenter danas je profesor Gordan Gledec. Joj. Ima nas dosta. Pošto je već kasno. Dakle, Gordan Šišul. Gordan je redoviti profesor na Fakultetu elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Područje njegova znanstvenog i stručnog interesa su elektroničke komunikacije s naglaskom na obradu signala u bežičnim komunikacijama, te mobilne i bežične pristupne mreže. Objavio je veći broj znanstvenih radova u časopisima, zbornicima, konferencija, poglavlja u znanstvenim knjigama, te jedan sveučilišni udžbenik. Vodio je i sudjelovao u više znanstveno-istraživačkih projekata. Gordane, izvoli. Najprije, lijep pozdrav svima. Kako ovi ostaci ostataka što su ostali na ovoj prezentaciji, tako nadam se da ima još i takvih koji nas prate putem Teamsa, pa da krenem. Znači, ovo tu predavanje moje, ja sam ga nazvao može li se mobilna mreža pete generacije uspješno implementirati bez značajnog korištenja umjetne inteligencije. Dosta je ovako to veliko područje, dosta toga bi trebao i reći, ali na jedan kratki i sažet način, pa se nadam da će biti interesantno. Inače, ovo tu prezentacija, to je novi vizualni identitet našeg fakulteta, nije moja izmišljotina, ovako bi sad trebale izgledati te prezentacije. Dobro, znači ono o čemu ću govoriti tu na ovom predavanju je sljedeće, par napomena vrlo kratkih o četvrtoj industrijskoj revoluciji, zašto tako, zbog toga će povezati sa mobilnom mrežom pete generacije, onda nakon toga umjetna inteligencija u 5G mreži,
sinergijski efekt upotrebe umjetne inteligencije i 5G mreže i na kraju nekakav zaključak. Dakle, pardon, samo malo page off, već ne vidim ja. Znači, što se tiče naše četvrte industrijske revolucije, o kojoj svi već dosta toga znate, ukratko, možemo reći da nam ona predstavlja integraciju nekakvih informacijsko-komunikacijskih tehnologija s fizičkim proizvodnjom i procesima, da je to jedno prikazano tu na ovom grafikonu, da se sastoji od puno tehnologija, digitalizacija, robotizacija, povezivanje u stvarnom vremenu, internet svega, računarstvo, oblak, obrada velikih količina podataka, umjetna inteligencija. Povezano s tom industrijom su i korisnici, kupci, nekakvi pametni proizvodi, pametna logistika, pametna proizvodna tvornica i farma. Često se spominje vezano uz to i internet svega, znači koji može biti stvari, usluga i ljudi. O čemu se u stvari radi? U jednoj riječi kazano nekakva sveobuhvatna povezivost svega i svačega, još kad bi to bilo i pametno, bilo bi super. Prema tome, kako možemo povezati četvrtu industrijsku revoluciju i sa šta bi se tu zahtijevalo od nje, je da bi bilo zgodno da ona nudi trenutnu povezivost svega, ono kad se kaže trenutno, znači skoro u stvarnom vremenu i svugdje. E, znači trenutno i svugdje. Pa ta dva pojma, da bi se mogla na neki način ostvariti, jedino nekakvo rješenje za to je neophodno sredstvo, je mobilna mreža i to mobilna mreža pete generacije. Znači ako nam je cilj, industrija 4G, industrija 4.0, znači mobilna mreža 5G nam je neophodno sredstvo. Ok. To možemo reći kako definirati mobilnu mrežu pete generacije. Znači, jedna riječ koja bi bila dovoljna za opisati, rekli bi da je to nekakva sveobuhvatna mreža ili univerzalna integrirajuća mreža i to koja će u sebi objediniti mogućnost za pružanje različitih vrsti prometa. Kad kažemo različitih vrsti prometa, znači različitih vrsta usluga. I to još u skoro nekako stvarnom vremenu. Koje su nekakve značajke tu vam pišu, znači osim te nekakve velikih prenosnih brzina, mala kašnjenja ili male latencije, velika brzina prijenosa po jedinici površine. Zašto po jedinici površine? Jer ako je mala jedinica površine, tu će biti manje korisnika, pa na taj način ćemo ostvariti veću količinu podataka prema korisniku, velik broj povezanih uređaja. I ovo predzadnje od čega vam se svi groze koji vam se bave komunikacijama, kad kaže ovako raspoloživost mreže od toliko postotaka, znači nekakva 100% pokrivenost u svako vrijeme, bilo gdje i bilo kada. Dobro, to je normalno teško ostvariti. Sad kad vidite ovi tu značajke, ovi nekakvi ciljeve koje vam kažu međunarodne, znači koji pišu standardizacijske, da to trebate ostvariti, morate, treba proći dosta veliki niz godina, znači možemo reći da je to uvođenje mobilne mreže pete generacije jedan proces koji će trajati godinama. Da se ne zavaravamo, i ova tu mobilna mreža koju sad imamo četvrte generacije, ona u stvari to još nije. Da bi se nešto zvalo po ITU, znači Međunarodnoj uniji koja definira te standarde, da bi se nešto zvalo i četvrtom generaciju, trebala bi biti mogućnost vršne brzine prijenosa od 1 gigabita po sekundi. Znači, ni ovo što imamo nije četvrta generacija, pa prema tome i ovo što nas čeka s petom generacijom, to spremite se za 5 i više godina. Uvijek to na početku kreće od nekakvih najjednostavnijih zahtjeva za povećanom brzinom prijenosa, ali one nekakve sofisticiranije stvari dolaze postepeno i poslije. Koja je upotreba, možemo reći, u tri glavne skupine usluga. To su poboljšani mobilni širokopojasni pristup, znači to je ono klasično i što sad čime se koristimo, samo još veća količina podataka i veća brzina. Ovo drugo je masovna komunikacija strojeva ili možemo reći masovni internet stvari.
I ovo treće što je dosta značajno su ultra pouzdane komunikacije s niskom latencijom. To su znači nekakve tri glavne klase usluga koje će morati pružati ta peta generacija mobilnih mreža. Međutim, još jedna velika značajka je da će se moći definirati nekakva specifična klasa usluge koja će biti namijenjena točno određenim korisnicima. I može se govoriti da nam mreža postaje kao usluga koja je orijentirana prema nekom korisniku. Evo, to je onako nekakav klasičan trokut gdje vidimo da su zahtjevi u stvari koji se zahtijevaju za poboljšani širokopojasni pristup gore na vrhu ovog trokuta. Tu je velika spektralna iskoristivost, propusnost, znači tu se očekuje velika količina podataka, ali prema manjem broju korisnika. U ovom lijevom ćošku znači imamo masivnu komunikaciju među jednostavnih senzora ili nekakvih jednostavnih tih IOT-a gdje vi u stvari možete upravljati sa bilo kakvim uređajem. Tu imamo potpuno suprotan zahtjev, gdje govorimo o velikoj količini uređaja, gustoći, tu se spominju na desetke tisuća, mislim to su sad percepcije, može biti kakve god hoćete, znači tu će biti do inovativnosti ljudi gdje sve će moći staviti nekakvu modul, karticu i omogućiti da se pristupi tom uređaju. I na kraju ovaj desni ćošak imate ultra pouzdane komunikacije gdje se traži visoka pouzdanost ili mala latencija. I sad vi, odnosno mi koji se bavimo znanošću, znate i sami i po matematici, ako imate više nekakvih kontradiktornih zahtjeva, ako ih želite ispuniti, da to baš ne ide jer morate optimirati po više varijabli. I sad na neki način se to pokušava pomiriti. Inače, ovo ostalo što se nalazi unutar tog trokuta, to su te specifične usluge koje možemo namijeniti za točno nekakvu određenu priliku i to će moći svaki davatelj usluge ili operator sam definirati. Kako će se to realizirati? Jednom tehnologijom koja se zove Network Slicing, stavio sam engleski naziv, mi hrvatskog i nemamo, pa sad, nemojte mi na tome zamjeriti, a sad nisam baš toliko možda kvalitetan u davanju imena. Koji bi bili izazovi u realizaciji ovako nečega? Povratna kompatibilnost, znači neće biti prema starome. Za koju svrhu optimirati mrežu? Još uvijek se traži ono što se kaže killer application. Operatori, pokazat ću vam poslije jedan interesantan graf, će dodatno naplaćivati ove IoT usluge i ove gdje se traži malo kašnjenje. Zašto? Ovdje više nema love, što bi se reklo, u ovim uslugama za širokopojasni pristup. Znači tu već i sami znate, za određenu količinu novaca, u stvari vi dobivate stalno više. Prema tome, tu je zasićenje, pa ostaju dakle ove ostali načini za povećanje i nekakva niša gdje se može zaraditi. Znači, kako vratiti investiciju i dodatno zaraditi? Ovo sam crveno označio, strah ljudi od zračenja i sami ste svjesni da se to, o tome ću isto nešto reći, ako možda se skroz ni ne uklapa ovu temu o umjetnoj inteligenciji, ja sam bio zamoljen od profesora da i tu kažem par napomena, pa ono, i kibernetička sigurnost, o čemu je mladi kolega već govorio. Znači, mobilna mreža pete generacije, pogled operatora, tu vam je ovako jedan grafikon, zašto ulagati? Ključno je da oni pronađu nove usluge, novi korisnici, znači da nekakav bude novi rast prometa, rast zarade. I ovi grafikoni vam u stvari pokazuju da jedino prostor gdje leži zarada je taj IoT, odnosno ta senzorika i upravljanje tim uređajima. Znači to je još jedino ostalo, ovo drugo vidite da je zasićenje, ne može se baš očekivati nekakvih novih poslovnih modela i nekakvih novih mogućnosti. Pogled regulatora. Kod nas je to HAKOM, Hrvatska regulatorna agencija za mrežne djelatnosti. Oni, nedavno je objavljeno, ako se ne varam sad, da će prodaja spektra tek krenuti u 2021. Znači ovo što se sad događa, to su nekakva testiranja i to je ono probni rad. Prema tome, tek će započeti 2021. Oni se još moraju baviti mrežnom neutralnosti, zaštita korisnika, dijeljenje infrastrukture. Pogled tvrtki za petu generaciju, znači ovo vezano sve uz industriju 4.0,
jer to omogućava jeftinije poslovanje i jeftiniju proizvodnju, veću zaradu, konkurentnost, pružanje novih usluga, novi poslovi i sve to skupa. I na kraju korisnik, tu sam stavio ovu, zgodna mi se činila ilustracija, znači cijeli svijet dostupan na dlanu. Ako kažemo da nam je u dlanu pametan telefon iz kojeg se možemo povezati na bilo koji uređaj. Bilo bi još to zgodno i da nema nekakvog kašnjenja. I to je nekakva temeljna ideja. Prema tome očekuju su nove usluge koje olakšavaju i poboljšavaju život, a sad naveo sam da ne bi bilo sve u hvalospjevima, znači sami znate ove današnje generacije šta će isto nosi budućnost, dolazi do dosta velike otuđenosti među ljudima, a to je nekakva posljedica nepravilnog korištenja, ajmo tako reći, tehnologije. Ali to ima veze i sa društvenim djelatnostima, znači imat će psihologi dosta posla. O elektromagnetskom onečišćenju, par ovih napomena, znači, ključno je što se gleda na petu generaciju kao na babarogu, a u stvari ništa se tu značajno ne mijenja odnosno na četvrtu generaciju. Dakle, postoje vam pravilnici i zakoni koji se treba pridržavati, tu su vam navedeni, znači koji su, Ministarstvo zdravstva ima nadležnost za to. Tehnologija na fizičkom sloju između 4G i 5G je vrlo slična, znači slični su oblici signala ili elektromagnetskih polja. Možemo zaključiti da zračenje ne ovisi o generaciji mobilnih mreža, nego o frekvenciji i razini signala. Znači to je ono ključno. A one priče o čitanju misli ili ne znam, to treba ostaviti za druge stvari. Kad govorimo o mobilnim komunikacijama, govorimo da je neionizirajuće zračenje. Znači oni koji ne znaju ionizirajuće, neionizirajuće, tu se samo gleda na frekvencijsku skalu. Znači kad ste na jako visokim frekvencijama, onda govorimo o ionizirajućem zračenju, jer se onda mijenja čestična struktura materije. Znači to su ono rengenske zrake, gama zrake i tako nešto, dok u komunikacijama daleko su niže te frekvencije i nema tog efekta. Zato zovemo neionizirajuće zračenje, ključni efekt koji je u stvari dokaziv i skroz egzaktan je zagrijavanje tkiva. Isto ovo što sam vam tu pokazao, odnosno naveo, porast frekvencije, ali opet u tom neionizirajućem dijelu, dubina prodiranja elektromagnetskih polja u predmet, odnosno tkivo, se smanjuje. Znači, ovo tu što se danas govori, čega se svi posebice plaše, a to je 26 GHz područje koje bi trebalo doći u upotrebu, ali to će ići isto polako jer tu su potrebna velika sredstva jer treba to izgraditi. Znači, na tim 26 GHz dubina prodiranja u kožu tih valova iznosi oko približno 1 mm. Znači, tu se govori toplinski efekt, ali na koži, dok ove niže frekvencije ima i u dubinu veće prodiranje. Znači, nije baš da ta visoka frekvencija od 26 GHz da je toliko strašna u odnosu na ono. Puno ima studija koje prikazuju i istražuju biološke efekte, a ključno je da je teško odrediti utjecaj elektromagnetskog zračenja na ljudski organizam. To bi trebali biolozi, znači liječnici reći, ali ključno je da se ne mogu raditi ono eksperimenti normalno na ljudima. Ako se rade na životinjama ili nečemu, pa to sad preslikati na ljude je jako teško. A onda statističke obrade opet dovesti u vezi sa ovim je jako težak zadatak zbog toga jer nikad ne možete imati ispitnu skupinu koja je adekvatna i u kojoj ćete moći isključiti ostale efekte kao na primjer loša kriva prehrana, zagađenje zraka i ostale stvari. Provode se mjerenja i izračuni prilikom puštanja u rad baznih postaja, to kontrolira HAKOM kao što sam rekao, ali nekakav ključni zaključak da 5G nije ništa opasnije od ostalih bežičnih tehnologija dokle god je unutar nekakvih tih limita. Znači kao jedna tehnologija, kao nekakva normalni nastavak prethodnih. Ok. I jedan još dijagram gdje vam je u stvari pokazano kolike su te nekakve granice izloženosti koje su dozvoljene. Često puta vam se ovaj ICNIRP, to je nekakva udruga, međunarodna organizacija, znate da ima uvijek puno podozrenja kad govorimo o međunarodnim tim organizacijama, kolike su definirane granice. U Hrvatskoj vidite da su one još malo spuštene i to je ono što je trenutno na ono što bi se reklo
u upotrebi i toga se treba držati. Da li će sad biti još nekakvih novih promjena? Ne, u nekakvom obliku. Znači, 2020. su ovaj ICNIRP radio nekakve, ali to vam je uglavnom neznatne izmjene u odnosu na ova prethodna istraživanja. Biće problema to možda i mjeriti sve to skupa, jer će se raditi u vremenu, skupa oprema bi trebala, a sve vam se u stvari posle u praktičnim nekakvim mjerenjima svede na usrednjavanje i to nekakvih 6 minuta. Ako imate vremensko prijenos podataka u silaznoj uzlaznoj vezi, pa sad kad vi to usrednjavate, znači tu su usrednjene vrijednosti onda male. Ako se nešto drugo ne ustanovi, to je to. Ključno je sad imati tih puno istraživanja, ali ono, još jedan put napominjem da su teško, ne možete vi ponoviti ta istraživanja i to ima zbilja jako velikih problema. Eto, toliko, znači ono ukratko, ali da se malo vidi za ovo tu. A sad se postavlja pitanje kojim tehnologijama u stvari 5G mrežu. Znači, 5G mreža je kompleksan i skupocjen sustav. Morate imati puno baznih postaja, razgranatu fiksnu pristupnu optičku mrežu. Morate imati puno spektra kojega trebate skupiti da sve to ostvarite. Pametno odašiljanje signala, takozvana MIMO tehnologija, gdje imate sustav s više ulaza i izlaza, tu su nama ulazi i izlazi antenski sustavi koji su pogonjeni sa pametnom nekakvom elektronikom. Nužno je korištenje umjetne inteligencije, o tome ću poslije nešto reći, za upravljanje i obradu velike količine podataka, a i potrebni su nekakvi koncepti u arhitekturi mreže kao što su one prije spomenuti network slicing, virtualizacija, programski upravljive mreže, onda cloud computing ako želite stvari dovesti na rub pa da smanjite latenciju, tako da je to u stvari jedan jako veliki komplot. Znači, ono kad bi kod nas neko rekao kako će ugraditi 5G mrežu, to vam se stavi par baznih postaja, pusti se, znači, podatkovni promet preko tih 5G baznih postaja, signalizacija ide preko onih standardnih 4G, a od ovih samo prošireni, širokopojasni, taj unaprijeđeni pristup će biti i on će se tek pojaviti sad iduće godine, a onda gledajte s odmakom par godina će ići ova IoT i ovo ultrapouzdane komunikacije. Znači, nije to baš stvar koja će se dogoditi preko noći. Network slicing, kako možemo opisati? Evo tu vam je na ovoj ilustracija. Znači, vi osiguravate stvaranje više virtualnih ili logičkih mreža na dijeljenoj fizičkoj infrastrukturi, znači kroz sve nekakve čvorove pa sve do rana vi podijelite resurse i točno specificirate nekakav resurs koji je namijenjen za koju svrhu. To je taj network slicing. A evo tu vam je primjer, znači taj slice kriška kako god hoćete za senzore, za nekakva vozila, nekakva za pametne uređaje, vi možete reći za očitanje energenata u nekakvom pametnom kućanstvu itd. Dakle, ovaj koncept je zgodan jer vi onda možete dijeliti infrastrukturu pa da i više operatora može pružati uslugu, znači davatelji usluga, tu ima određenih poslovnih modela, šta će ispast, vrijeme će pokazati. Virtualizacija, posljedica razvoja, znači procesorske moći i memorijske, znači ideja je da ne radite više čvor ili nekakav hardware koji će točno imati tu namjenu u nekakvoj mreži, nego uzmete nekakav općeniti uređaj i jednostavnu funkciju naprogramirate mu funkciju koju on treba ispunjavati. Na taj način dobijete mogućnost dinamičke promjene funkcionalnosti tog uređaja. Znači sve se u smislu na neki način diže u software, pa se u petoj generaciji ni ne spominju nekakvi entiteti mreže, nego govorimo o funkcijama. Dobro. I programski upravljene mreže ili software defined networks. Znači često ljudi brkaju pojam SDN-a i toga virtualizacije. Ideja je virtualizacije da virtualizira mrežnih elemenata, a SDN-a da upravlja tim virtualnim elementima. Znači jedno plus drugo je programsko upravljanje tih virtualiziranih mrežnih elemenata, znači trebamo koristiti jedno plus drugo. I sad se postavlja pitanje gdje sve tu dolazi umjetna inteligencija u 5G mreži, koja je njena uloga. Ovome, tu što sam vam nakratko rekao, vidjeli smo da je 5G mreža jako složena jedna struktura. Upravljanje takvom strukturom
samo ljudskim djelovanjem postaje neizvedivo, znači mreže trebaju postati samoorganizirajuće, znači od mreža se očekuje da uče i dinamički se prilagođavaju različitim okruženjima, optimiranje konfiguracije mreže i to u bežičnom dijelu i jezgrenom, znači to bi sve trebala obavljati ta umjetna inteligencija. Pojam opet pameti, pa tu možemo govoriti o pametnim baznim postajama, znači da se dinamički raspoređuje frekvencija rada, predviđanje nekakvih točnih propagacijskih modela, znači učenje komunikacijskog kanala, predviđanje ponašanje korisnika da se zna koliko ćete rezervirati kapaciteta da mu pružite uslugu koja mu je potrebna, upravljanje s edge computingom, znači rekli smo da je taj edge computing treba baciti sad već na krajnje čvorove, ovisno o navikama krajnjeg korisnika, neku neophodnu računalnu snagu, nekakvu pohranu podataka i određene mrežne funkcije, to je upravo radi te smanjenje latencije, a opet s tim, da tako kažem, treba upravljati i to bi trebala raditi umjetna inteligencija. Znači, možemo govoriti dinamička dodjela resursa, detekcija anomalija u mreži. I tu je ovako jedan zgodan graf, bar se meni čini, znači to su tri tehnologije, ove ključne, SDN, virtualizacija i ovaj network slicing i umjetna inteligencija kao da orkestrira sa svim tim. I tada možemo reći da će biti uspješno menadžeriranje, ono što bi se reklo, tako jednom složenom strukturom. Kako davatelji usluga ili operatori vide ulogu umjetne inteligencije? Ovo sam našao u Ericssonovom nekakvom izvještaju i sad vidite gdje misle koristiti za proučavanje kapaciteta, povećanje, planiranje, za management. Ovo su postoci jer su intervjuirali ove velike facije od tih telekom operatora što oni misle gdje upotrijebiti i kako upotrijebiti. Znači 56% vidite za infrastrukturu, modeliranje, i tako dalje. To je samo jedan ovako prikaz gdje oni očekuju, mada je teško isto prognozirati za što će se naći kakva aplikacija, odnosno potreba da se stvar rješava. I ova zadnja točka, sinergijski efekt upotrebe umjetne inteligencije 5G mreže, znači ovo do sad sam u stvari govorio, umjetna inteligencija da potpomaže rad same te mreže, a sad možemo reći ako koristimo 5G mrežu i umjetnu inteligenciju u ovom cijelom okruženju, znači o čemu su govorili uvaženi moji prethodnici, onda dolazi do izražaja i sinergijski efekt. Govori se, zapravo našao sam nekakvi, ali ima dosta toga, da su umjetna inteligencija, čak i ova 5G su možda najpropulzivnije tehnologije ovog desetljeća. Predviđa se da će tehnologije 5G umjetne inteligencije stvoriti dodatnu vrijednost u iznosu od 9, zapravo stvoriti vrijednost u iznosu od 9,2% GDP-a i to u 2035. Kombinacija upotrebe umjetne inteligencije 5G mreži ima sinergijski efekt. Sad, da li će ovi datumi biti ti, sad vidimo da imamo koronu, možda će se to malo translatirati, ali kad ta će se točka pomaknuti, ali onda će doći. I vidimo sad kako to izgleda, znači ovo su nekakva predviđanja, tu je bila u ovoj analizi neka ključna godina 2025. Do tog nekakvog perioda će taj ići razvoj umjetne inteligencije, 5G mreže, može se reći nezavisno, bit će linearan rast mali, nema sinergijskog efekta, a tek iza 2025. kad se očekuje u stvari da će doći i do zrelosti tehnologije, da će već ona zaživjeti i bit će već masovnije korištenje, onda vidimo da dolazi do sinergijskog efekta i naglog rasta, znači tog ekonomskog učinka upotrebe tih dviju tehnologija. I na kraju, za kraj, nadam se da nisam pretjerao sa vremenom i sve to skupa, zaključak, šta se može reći, bez značajne upotrebe umjetne inteligencije nema man u stvari razvoja mobilnih mreža, možemo promatrati kao umjetnu inteligenciju, kao pripremu i za nekakvu šestu generaciju, znači nekakav opet nekakav prirodni slijed ove tu tehnologije. To sam zaokružio, dakle, na ovoj tu, vidite, umjetna inteligencija na rubu, to ima veze i sa onim edge computingom, pa sada to može sve prepoznavati, analizirati, plus još hrpa ovih tu nekakvih stvari. Da li će postojati nove aplikacije koje će gurati, koje će one biti,
govore da će se pojaviti tu nekakve puno, puno tih stvari, proširena stvarnost i sve to skupa, da bi trebala malo zamrijeti era pametnih telefona nego nešto drugo sofisticiranije, to ćemo vidjeti šta će biti. I to nam je u stvari nekakva budućnost, a sad na ljudima je kako će iskoristiti i služiti se njeme. To je ono što sam mislio na ovoj prezentaciji, nadam se da nisam ni ja prebacio, hvala svima na pozornosti, malo nas, ali smo hrabri. Ja? Hvala profesoru Šišulu. Ja mislim da on dao jedan jako dobar pregled i presjek ove sinergije između umjetne inteligencije i 5G mreže. Izgleda jedno bez drugog neće moći se razvijati. Ja. Ok, evo, mi smo, ne smijem ni reći koliko. Dakle, ovako, ja bih samo još za kraj rekao da se i na planu ovih regulatornih stvari odvijaju određene stvari. 2018. u četvrtom mjesecu je usvojena Evropska strategija o umjetnoj inteligenciji. Iza toga je uslijedila jedna deklaracija o umjetnoj inteligenciji, pa i Hrvatska, mislim, u drugom koraku potpisnica te deklaracije. Onda dalje odvijali se neke stvari i u našoj akademiji, Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti u HAZU. Pa je na inicijativu HAZU-a, odnosno, rekao bih, akademika Lea Budina i Ignaca Lovreka 2019. godine održan i okrugli stol koji se jako ticao tema umjetne inteligencije, gdje su, koliko se ja sjećam, i predavači na tom okruglom stolu bili naši današnji predavači, uvažene kolege, profesor Petrović i profesor Lončarić. U veljači ove godine, 19. veljače, je u Briselu objelodanjena bijela knjiga White Paper, koji se odnosi na umjetnu inteligenciju, to je, mislim, i Neven na jednom slajdu dotaknuo se toga. Dakle, postoje nekakvi okviri i ozbiljni, vrlo ozbiljni planovi. Dakle, i u regulativi, u istraživanju, a ja se nadam i isto tako i u primjenama. I sad, evo, mi smo došli do kraja ovog današnjeg okruglog stola. Još ću jedan put reći da će sve prezentacije biti dostupne kroz koji dan na web stranici HAC-a, ICENT-a i HGK. Te na ovim YouTube kanalima FERA i HGK. Dakle, sve ovo što smo danas govorili će biti tamo dostupno. Ja ne znam da li je bilo nekih pitanja kroz chat. Jedno pitanje. Ja bih predložio ovako, da to pitanje da se odgovori na neki način ako imamo prikladnu adresu. Ok, jer ipak malo je podmaklo vrijeme. Što se tiče zaključaka, danas ja mislim da nije moguće donositi neke zaključke, dosta je rečeno toga. Ja ću zamoliti svih vaš šestorice da mi pripomognete da napravimo jedan kraći zaključak koga bismo onda uputili mjerodavnim organima vlasti. To smo radili na nekim ranijim okruglim stolovima, pa evo, naša je dužnost da perzistentno pobuđujemo sve one koji zapravo trebaju odlučivati u interesu općeg dobra i javnog interesa. Evo, dakle, to. I sad bi ja iskoristio priliku da ćemo u prosincu ove godine isto tako imati jedan, nadam se, jako zanimljiv okrugli stol sa istim organizatorima, a tema bi bila reforme u visokom školstvu, nova radna mjesta u nepredvidivoj budućnosti. Evo, ovako malo intrigantan naslov, ali ja mislim da će i predavači biti isto tako jako dobri izvrsni kao što ste vi svi danas bili. Time bi ja zahvalio svima vama koji ste ovdje u dvorani i svima onima koji nas prate preko
preko MS Teamsa, dakle online. Hvala lijepo svima. Malo jesmo produžili, ali mislim da smo zapravo dali puno informacija, puno nekih razmišljenja i smjernica za daljnji rad. Hvala lijepa svima.